Poštovani gledalci, dobar dan. Počinjemo drugu, znači, emisiju koju u saradnji sa kućom Meridijan radimo i kao jedan dogovor koji je bio da krećemo sa gostom. Prvi gosti, to nije ni slučajno i veoma je to simbolično, je gospodin Vlade Đurović. Znači, moram da budem precizan jer ljudi su dugo im trebalo da nauče, stalno ga zovu Vlada. Čovjek koji je jedan od najboljih trenera apsolutno u Evropi, to mogu da kažem sigurno. A poslije ću da kažem jednu anegdotu kada je jedan naš prijatelj i mogu da kažem majstor košarke je u svim objašnjenjima, nema tajne, Zoran Moka Slavnić, pošto smo često sedeli u kafiću preko dana, pa kad dođu razni ljudi onda objašnjavaju kako je te Mesina dobar. On je 2-3 puta izričito govorio koliko je Đurović bolji trener od Mesine. Tako da to, ako iz usta jednog takvog čoveka dođe, naravno, činjenice su to potvrdile. Gospodin Đurović je čovek koji je od 73. godine trener, pre toga od 64. bio prvotimac velikog OKK Beograda. Ljudi moraju da znaju da je OKK Beograd bio 4 puta prvak bivše Jugoslavije, što je jedan fantastičan, bio impozantan i bio jedan rasadnik velikana košarke. Faktički iz Koraćeve avlije su dolazili svi ljudi koji su posle vodili svetsku košarku, da ne idemo dalje. Znači, Koraćeva avlija je bila rasadnik apsolutno svega progresivnog i kvalitetnog tih 50-ih, 60-ih godina. Da ne kažemo i samo ime Radivoja Koraća, koji dan danas stoji kao najveći simbol košarke u bivšoj Jugoslaviji i do dan danas mi koji vučemo neki kontinuitet. Ono što je isto važno, čovjek je trenersku karijeru počeo kao trener mladi kategorije, možda i u tom momentu i prvi profesionalni, pošto gospodin Kuba tada koji je bio radio u firmi, gospodin Ćorković pokojni je radio, znači mnogi pokojnjaci, Janji, svi su oni bili negdje i profesori su radili po firmama. On je prvi počeo da radi s mladim kategorijama na taj način kvalitetan. Ono što ljudi zaboravljaju, on je tvorac velikog broja igrača, znači jedan, samo podatak da kažem da jedna Tuzla da je krenuo 78. godine seniorsku karijeru iz Republičke lige do prve lige 82. je bila jedno tada osveženje i dolazak iz najmanjeg ranga do visina u tadašnjoj ligi bivše Jugoslavije. Čuvena majstorica, čini mi se, u Zadru sa Slovanom, sad Đurović možda me ispravi, sa 3 produžetka, gde je pokazao se taj veliki crvi nerv. A poznat je, da malo skratim, pošto narod to poznat je kao ubica Cibone. Taj deo je veoma važan jer čovjek odlazi prvo u Šibenku da osvaja titulu. 16 sati je bio prvak s tom titulom. Tadašnji politički moćnici, pošto je tada u Bosni bio koncentrisan i zbog olimpijade, to je neko vreme bilo koje je bilo oko olimpijade i svega, tada u Sarajevu, tadašnji politički moćnici su poništili tu titulu za 16 sati, koju je on osvojio na terenu, znači sa tom ekipom Dražen Petrović, znači koji je bio apsolutno i pokazao da najveći igrač bio tada i sveta, rekao bi amaterski, do ubica Cibone, zašto? Znači sa Zadrom je čovjek došao, cele sezone imao proti sebe veoma neugodnu zadarsku domaću publiku, da bi na kraju kad je osvojio titulu ga čekali kod mosta, čuvenog Masleničkog mosta i molili ga da produži u Zadru, da igra kup šampiona. Međutim, on kao Beograđanin, zvezdaš veliki, čovjek koji je odrastao na Senjaku, odrastao u centru grada, sad živi u epicentru grada, jedan gospodin, nije mogao da odoli zovu Crvene zvezde i preokrenuo je i opet je s Crvenom zvezdom pobedio Cibonu. Tako da je faktički pokazao kako znači biti taj koji dobija Cibonu i to Cibonu sa Draženom, znači nije to bilo kakva Cibona. Jer gospodin Đurović je znao psihološki najbolje kako Dražen reaguje na neke stvari. I na kraju, posle 2 godine u Crvenoj zvezdi, odlazi, počinje grčka seansa i postaje izuzetno čovjek koji je osvojio 4 kupa u 4 različite zemlje. Znači, osvojio Grčkoj kup sa Panioniosom, malim klubom, dolazi do maltene sam vrh u grčke košarke, vodi Ajek, vodi Aris, znači osvaja kup na Kipru, osvaja kup u Belgiji, vodi reprezentaciju Belgije. Znači, jedna impresivna karijera ovde na našim prostorima Vojvodinu, OKK Beograd, Megu, Metalac iz Valjeva, FNP Kup, to sam teo posebno da kažem, jer je, kad gospodin Čović priča o plejadi i repstivaca koji su izašli iz FMP-a, on mora da zna da je ogroman pečat dao gospodin Đurović svojim izuzetnim prepoznavanjem talentom, a rekao bi skoro i blizu da je osvojio i tu regionalnu ligu, tada je bio Refleks, kako se zvao tim, jer on je na par dana pred otišao iz kluba. Noć. Znači noć, eto, par dana, ja nisam znao o tome. Tako da gledaoci moraju da znaju, naravno što ovi mlađi, kako imaju zadovoljstvo da kad gledaju na utakmicama komentare, pre svega, da čuju čoveka kome ja stvarno, a mogu i samo dve rečenice pa ću dati reč gospodinu Đuroviću, dve rečenice još zaista od malih nogu, pošto moj pokojni deda je bio ekonom, gospodin Đurović bio prvi trener. Ja sam jednostavno imao prema njemu, Zoranu Slavniću, jedno veliko divljenje, pokojnom Žerevici. To su bili velikani koje sam ja zapamtio. I onda kada čovjek raste uz Ranka pokojnom Žerevicu, uz Vladu Đurovića i Zorana Slavnića, zaista mu nije teško da prepozna šta je kvalitet i to je jedno veliko zadovoljstvo dugujem tom vremenu i odrastanju. Gospodin Đuroviću, hvala što ste došli na prvi ovaj jedan podcast. Ja sam i još se ne snalazim ovako prvi put ispravljam jedna moja prijatelj, jedan moj koji mi je rekao da ne u ulozi, kako sam pogrešio, uvijek volim da to kažem. Hvala što ste došli, hvala što ste našli vremena. Mi ćemo jednostavno da prođemo kroz neke aktualne teme, a ovu uvodnu reč ja bih želeo da vi još kažete nešto oko vaših tih prvih dana, kasnijih dana. Vi ste sada čovjek koji jednostavno je svoje iskustvo sublimirao u sebi i meni ostaje mala žal što vi nikada, a meni je jasno zbog čega, niste vodili te grčke velikane, a bilo je sigurno situacija da vodite Olimpijakos i Panathinaikos. Evo, možda bih krenuo iz tih grčkih dana. To mi je onako prva tema, pošto sam ja malo više u Atini, a vi ste tamo bar da Atine, rekao bih. Hvala na pozivu. Grčka je jedna, da tako kažem, etapa u mojoj karijeri gde sam, moram da kažem, možda i najbolje živeo u Atini, gradu koji pruža sve mogućnosti za lepim životom. Od mora preko muzike, restorana, ljudi koji su slični nama, koji su me zavolili. Ja sam došao zato što me jedino tada iz Grčke zvao Panionios i sa jednim malim timom došao u situaciju da sam bio vrlo popularan, čak popularniji od nekih ovako većih imena od mene koji su tamo radili. Uzrok je bio i to što nisam radio ni u Panathinaikosu, ni u Olimpijakosu. To su kao da radiš u Partizanu, pa sam bio neutralan, pa su me onda volili i ovi i oni. Gostovao sam često na televiziji, pričao sam mojim lošim grčkim u početku, posle sam ga bolje savladao, naučio sam ga sam, jer sam vidio da ću tu duže ostati. Mogao sam s engleski, ja se družim kao mnogi koji su to radili. Tamo sam imao društvo Srba mnogih, pre svega Dušana Bajevića, posle je došao Dušan Ivković, pa je bio Maljković. Fudbaleri i koji su vrlo uvek bili iznenađeni kako sam ja to tako poznavao fudbal. Ja pratim fudbal izuzetno, pa sam im govorio iz njihove karijere. Recimo, čovjek igrao u Radu i ja mu kažem kako je igrao, kad sam tada pratio. Grčka je tada, zahvaljujući Galisu, došla na vrh. I tada je, recimo, jedan minut, ili kako se to već govori, sekunde, 10 puta koštao više za košarkašku utakmicu nego za fudbalsku. Toliko je bila košarka popularnija. Da su bili prvaci Evrope. To su bili transferi ta Dominika Wilkinsa od par miliona dolara koji iz NBA-a dolazi. U ono vreme to je bilo, mada su tada vladali Jaris i Paok, kad sam ja došao i jedini koji im neki otpor pravio, to sam bio ja. Panathinaikos je bio dole daleko, Olimpijakos tu negde 4. 5. mesto. Dvorana tada nije bilo, onda je otvoren taj Irinijske Filijas, ali dvorane u kojima igrao sam u to vreme. Vi ste Nesmirni, tako deo vaše dvorane. Ta dvorana Panioniosa, to je bilo baš onako. Međutim, sada to se sve izmenilo, onda i Olimpijada, sada su to dvorane ogromne i tako dalje. Tada sam vodio P.J. Browna u Panioniosu, koji je posle postao jedan od boljih igrača u NBA-u. Velika zvezda. I meni je jedan od najvećih komplimenta bio kad je Skundis, Vasilis Skundis, poznati novinar njihov sportski, otišao u Ameriku i razgovarao sa njim. I on je ona pitao za mene i kaže, mnogo mi je pomogao, mnogo sam napredovao, samo jednu sezonu sa mnom. Jer on kad je došao, on je došao iz Louisiana Tech University i on je bio tamo petica. Ja sam ga naučio da igra četvorku, popravio mu šut, tehniku malo i stvarno, obično ne sme trener da kaže ja sam, ne znam, stvorio ovog igrača i to niko ne govorim, ali sam mu pomogao stvarno. Možda sam preterano reč tešku rekao i naučio. Pomogao sam mu puno i on je to. On je novu godinu tražio da čeka sa mnom. Tada mu je došla i njegova verenica, posle njegova supruga, da bude eto za novu godinu sa mnom i sa mojom porodicom. Pošto moje dece su išle u američku školu, govorili perfektno engleski, on je bio oduševljen. Jeste, Diri. Ali i high school isto. Tako da ta Atina i boravak u Grčkoj mi ostao duboko u sećanju, ali ne mogu opet to da uporedim sa Tuzlom koja mi je bila prva stanica u mom seniorskom radu. Tu ste zaista od jednog tima koji je maltene tek osnovan, koji je, mislim, možda on trajao godinama, ali koji je bio na republičkom nivou. Toliko sam ubrano došli, po mojim nekim informacijama sam se malo spremao, iako se poznajemo dugo za ovu emisiju, jer vi ste meni onako baš čovek koji specijalno imam i emocije, pošto narod mora da zna, ovo je najbolji šahista od svih ljudi koji su u košarci. Znači, gospodin Đurović je najbolji šahista, to provereno kažem, i taj deo isto mora da postoji. Ali ta Tuzla me zanima, kako ste od tako jedne malog rudarske sredine, grada koji nije postoje na mapi, došli faktički da je to tim koji je bio stabilan prvoligaš pri kraju te Jugoslavije? Ja ne znam ni sam šta mi je to, ko mi je dao tu snagu, da kad sam došao i počeo treninge na otvorenom njihovom nekom stadionu katastrofalnom, sa zapuštenim slačionicama, sa jednim čovekom koji je bio zadužen za to i koji obično zakasni na prepodnevni trening jer se uspava. Ja sam praktično improvizovao tu jedan ovako rudarski rad sa momcima koji su bili mlađi od mene od 10 do 12 godina. Skoro vršnjaci ste bili, imali ste. Od 18, oni su bili od 18 do... Vi ste bili tada, znači, 30 godina. Ja sam 30 godina, tačno bio tada. Oženjen, ostavio ženu i dvoje dece. Zašto nisam njih vodio sa sobom? Ja nisam znao da li će biti trener, kako ću proći. Ja sam tamo dobio odlične uslove, od plaćanog stana, besplatne hrane, velike plate i premija. Ja nikad više para u životu nisam imao nego tada. Ali grad me isto primio, ja sam se tu mnogo trudio i zaista ne mogu da kažem da mi je negdje bilo lepše nego tamo. Potvrda za to je što i dan svake godine, prve subote u junu, mi se skupljamo u Tuzli, svi igrači, evo i sada ćemo. To ste odlazili onda kada ste na areni bili odsutni jednu sesiju, pa ste zbog tog tradicije koju imate, to je divno. To je tradicija neverovatna. Trojica su umrli iz te generacije, nažalost, znači mlađi od mene dosta, ali su umrli. Žive dvojica u Americi, trojica u Kanadi. I oni dolaze odatle i imate tu sesiju. Dolaze jedan iz Amsterdama, samo jedan Braco Mitrović koji je bio i praktično najbolji igrač. On živi u Subotici i on dolazi. Jedan je u Italiji, Drago Zec, on živi u Italiji. Jedno divno druženje koje traje po 6-7 dana kada se vidimo. Imamo mi tu i program, tako dalje. Sluša se normalno i muzika, svečani ručkovi, večere, druženje. Oni dolaze sa suprugama, normalno, bez dece. Sa suprugama, dok je bila moja pokojna supruga živa i ona je išla. Tako da prošle godine sam, recimo, bio sam bez nje prvi put. Tuzla je... Ja sam vidio da su to momci koji su vredni, koji hoće da rade. Imali su i visinu. Tu je bilo, recimo, 4-5 igrača preko 2 metra, što je bilo. Ali su bili zapušteni decenijama u toj Republičkoj ligi. Nikad da uđu. I tad je Igman iz Sarajeva bio najveći konkurent da se uđe. Već Borac Banja Luka, ne znam, Čelik, Zenica, objektivno su bili slabiji. A Drina je već bila u drugoj ligi iz Vornika. I onda sam ja i vodio računa da igram sa jačima, pa sam igrao i sa tom Drinom, putovo tamo stalno. Niko nije htio dolazio u Tuzlu, pa sam išao u Sarajevo, pa sam molio mog kuma Tanjevića da igramo s Bosnom, pa smo sa Železničarom igrali. Onda onaj Tolji Maravić koji su bile zvezde tada, ma daj bre sa ovim Papanima da igramo i tako dalje. Tako smo i napredovali. I još Bosna prvak Evrope tada. Koja je to motivacija bila tim momcima? To je neviđeno. I onda budemo prvi, dobijemo Igman u Majstorici i uđemo u drugu ligu, one 4 grupe druge lige. Mi smo bili zapad. Ja onda kažem njima, momci, jel vi razmišljate o prvoj ligi? Oni kao, ba daj, nije ovo druga liga, ovo je treća liga, jer tek treba da uđemo u prvu B, pa ćemo onda. Ja kažem, jel vi verujete u to? I onda polako oni, to smo mi pričali, stalno o tome pričamo, oni odu negde u neku kafanu, pričaju, ovaj nije normalan, šta ovaj priča, koja prva liga vidi nas, oni patike nisu imali kakve treba, to su bile krpljenje i tako dalje. Vidimo i one slike sa Treger majicama, to nije ni opreme bilo uniformisane. To je strašno. Nurkanović i tako dalje. Ali smo uspeli i tako da mi je to stvarno bilo. I vi ste vodili njih. Mislio sam se, to je ružno reći, zbog mladih ljudi koji gledaju, najviše u životu sam se napio kad smo ušli tu u Zadru posle 3 puta. Sam dobro rekao da u Zadru bila sa Slovanom. U Zadru je bila sa Slovanom. Tu utakmicu je gledao Đerđa, igrači Zadra. Bilo je 1500 ljudi. A ja sam doveo iz Tuzle 700 ljudi autobusima. Tu smo imali ogromnu prednost i Slovana je došla, njih troje iz uprave. Dobro, oni su već počeli lepše da žive, tako da nisu toliko bili fanatični. Janez Drvarić je bio tada. Kako ne, trener površni. I imao mnogo dobre igrače. Tu je se nešto igrao tada, Brodnik, Jesenšek, Volaj, Šantelj. To su sve bili igrači Olimpije koji kad ne mogu više u Olimpiji, kao što je u Beogradu, svi su išli u IMT, tako su ovi svi išli u Slovan. Slovan ili Maribor, da. Objektivno su bili jači od nas. Ali eto, dobili smo. A da vas pitam, jeste vodili posle i u prvoj ligi tako Slobodu tu godinu? Jesam i ispali smo, znaš kako smo ispali. Mislim, osim što sam bio samo 16 puta, 16 sati prvak, najčudnije ispadanje je bilo u trouglu Borac, Radnički Beograd i Sloboda, igralo se u Kumanovu. Mislim da tada je Lole Antić koji je određivo sudije, on je bio radnički i mislim da radnički je tu bio malo pogleda. Ražnjatović je bio kao tad predsjednik kluba Dragoslav, veliko ime. Oni su bili pomognuti. A mi sa Borcem smo trebali da rešimo i zasluženo smo izgubili od Borca. Nema šta. Ali mi smo tada 9 pobjeda napravili u prvenstvu. Izgubili samo 2 od Cibone i Partizana i opet smo ispali. To nikad nije bilo. Ali nevjerovatna je liga bila. Izjednačena liga bila, puno je bilo tih rezultata, jak domaći teren. Svi tereni su bili jako, jako teški domaći. Mnogo se teški čupale iz bodovi kad odeš u goste. To je mnogo teško. Vi kad odete u bilo koji teren gde odete, bio je vruć teren. To je bila liga. A recite nam još koju reč o Šibeniku. To je stvarno jedna fantazija. To je bilo tada dolazak posle ovoga Kulenovića se došli. Najviše što zbog košarke, a i zbog grada gde sam se isplakao, to se oce zove Slavinović i na izlazu, sad je to već grad Tuzla, ali to je bio na izlazu iz Tuzla onako. Objektivno još je bilo njiva tu, nekih zgrada je bilo. Zaustavio sam kola i plakao. Možda 1 sat. Toliko je teško bilo odlazak od tih prijatelja, ljudi i te energije. Dođem u Beograd i već se pročuje da ja odlazim iz Tuzle i mene posle dan, 2 zove Joško Šupe, sekretar Šibenke. Pominju ga je gospodin Slanić više puta. Da li bi ti došao ovde? Mi smo smenili ovog trenera, kako se zvao onaj... Mislim da je bio Faruk Kulenović posle Slavnića. Bio je Moka Slavnić i posle on bio. I meni je to tada bio izazov Šibenka sa Draženom. Prva liga ostaje... Iskusni igrači, Ljubojević, Marelja, Matura, Žurić, Jarić. Bila je ekip Šarić, Slavica. Dobra ekipa. Ali 4. 5. to je... I tu kad sam došao, isto sam razgovarao s njima i rekao ja očekujem da budemo prvi. Meni Macura, koji je tad bio kapiten, jedan vrlo zreo i jedan pametan momak, jedan dobra osoba, on meni kaže nemoj tako da se zalećeš. Znaš kako je Dalmacija to... Ti kažeš, posle ne budeš i šta. Poješete. Jeste, međutim, ja sam imao hrabrosti i rekao. I to sam rekao i jednom zlataru, najpoznatijem, zvao se Fabijan Bataljaku. I čujem da neki Kartije tada da je bio. Jeste, i on je... To nismo pričali nikad Đuriću u tom radu. On je meni rekao, ako budeš prvi stvarno, a smešno je to što tvrdiš... Vidio avionu nešto zajedno. Jeste. Imaš od mene jedan veliki poklon. I mi smo to završili, bili prvi, ali poništeno i sad treba da se igra, zovu me funkcioneri, svi zemlja. Svi predsjednici Republika su me zvali, jedno Branko Mikolić koji je bio predsjednik. Zvali su me i poznati košarkaški. To je bilo najveća funkcija, premijer bio tada. Zato i poništeno što je on zvao Tupurkovskog. Zvali su me i normalno u Šibeniku predsjednika ne molili je, a mora da igramo ne i ne i ne. Na mojoj strani su bili Dražan Petrović i Macura i tu smo uspeli da ubedimo da ne idemo i oni su proglasili... Mislim da ste odličnu odluku doneli. Nismo imali ni pehar, nisu imali. To beš u Novom Sadu bio zakazano. Prvo, Novi Sad je bliži Sarajevu geografski duplo nego Šibeniku. Zašto? Da su rekli igrajte u Zadru. Pa dobro, što niste ponovili u Šibeniku, na primjer. Bez publike u Šibeniku prihvatili. A nema veza, što publika kriva. To je jedna od najsramnijih odluka bila. One u nivou onog Šajbera kad su bili svi oni poništavanja. I da sve se to nadoveže, generalni sekretar Saveza, tada ovaj advokat partizanovac Siske Čolović, Đorđe, i on kaže, Đurović doživotno diskvalifikovan iz jugoslovenske košarke, nek ide napolju da radi, a Šibenka ide u drugu ligu. Normalno, verovatno, Bora Stanković mu posle kaže, aj ne lupajte gluposti, em ste im uzeli titulu, nikakva kazna nije bila. Pa suština Đuroviću da je nepravda. Jedna nepravda je naneta, ja sam ko, tada sam imao 9 godina, sećam se 90, više, to je 83. čini mi se bila, jel treća, tako? To je ono pred Olimpijadu u Sarajevu koja je zimska, gde faktički to dolazi. To je jedna od najvećih nepravdi jer gledajući tada Šibenku, to mora da kažem narodu, to je bilo zadovoljstvo vidjeti jednu, tada pokojni Dražan ima 19 godina, a ubedljivo je najbolji igrač. 17. On je 64. A to je 83. znači... 83. Znači, ne puni 18. 18. 22. kad je oktobar mu je bio rođendan. Ne, on je bio onda stvarno čudo i imao je nesreću da je otišao u NBA u Portland gde su bili Drexler i Porter među najboljim i kao što je sad ovaj Gilgeous Alexander koji je Kanađanin tamo vodeći igrač. Tako su oni bili tada kao recimo sada, ne znam, ovaj... Pa Clyde Glide, čuven Drexler i Terry Porter. To je tandem bio... I oni su, em su crni, meni je Dražan to pričao telefonom, kaže, ja prođem prvoga na treningu, tu prvu sekiricu istrpim, ovaj drugi kad me sastavi, trener, plašljiv... Adaptibilnost bila druga, znači bilo vreme... Kad je otišao u New Jersey, onda je meni Rolando Blackman koji je igrao kod mene u Ajku, u paru sa Mirkom Ilićevićem iz Zvezde, njih dvoje su mu bili stranci, on mi je rekao, kaže mi Mirko, a ste vi trenirali Dražena? Pa kaže, kakav je to igrač? Kaže, ja sam igrao 4 All-Star utakmice, njega nisu uzeli. To je nepravda. Kaže, jedini igrač koji mi je proturio na jednoj utakmici 2 put kroz noge. Eto, jedna izuzetno interesantna. Međutim, sada Dončić ipak pravi veća čuda. Kad već smo tamo tu, ajde, došli smo da ne zaboravimo. Ja ne mogu da verujem dve stvari što se tiče Amerike. Bio sam u Americi pa jedno 30 puta. Vidim kako su oni ograničeni, oni ne znaju mnoge stvari. Ja sam bio u Americi kad je aktuelni šampion u šahu sveta bio Bobby Fischer. I pitam ljude, on niko nije čuo za njega. Pa da li je moguće, mislim, oni, a da je Jugoslavija, to ga razumem, ajde. Ni moj otac, da si ga pitao, je to Virginija ili ne znam ili Kentucky, on ne bi znao koji je Kentucky i Virginija. Ali oni toliko neobavešteni i sad, evo šta je nervira. Od istoka do zapada, od juga do severa. U celoj zemlji, na svim utakmicama košarke, viče se defense, defense. Da li je to koleđ košarka, da li je to high school ili NBA. Pa da li je moguće da samo to znaju da kažu, da li je moguće da ako navijači Denvera Neviću Denver ili Nuggets u redu. Nešto kažeš, jel moguće da svi samo znaju defense? I kako mogu, kao sad ja sam na domaćem terenu i kao protivnik se uplaši kao kad dođe kod nas u Arenu ili u Pionir ranije, navijača koji nam je kad stalno isto viču, kao da si kod defense. Pa oni jedu kokice, jedu onaj hot dog i gledaju kad će na velikom bimu da se pojave i kao evo ga igraju i pokazuju se. Mislim, to nema blage veze sa ovim kako je u Evropi. Izgube utakmicu next time. Ovaj Greg Popović, dobro, on je stvarno legenda i bilo bi glupo njega da smene. Ali čovek, recimo, 20 utakmica za redom izgubi, pa i ovaj Kokoškov je izgubio ne znam koliko za redom. Good game, next time, no problem. I eto, to je to. U Evropi 2 utakmice izgubiš, možda si već smenjen, ali verovatnije da te predsjednik zove na konsultacije. O čemu se radi, bre, šta je neravno, ako izgubiš, gotovo. I to je takav stres i za trenere, i za igrače, i stoji stranci. Ko odigra nekog, menjaš ga. Tamo to mnogo lakše. To je jedna stvar koja me kod njih nervira, pa kod nas, Čačak i Kraljevo, 30 km. Pa drugčije navijaju Čačak i drugčije ovi. Drugčije navijaju navijači Partizana, drugčije Zvezde. U Dalmaciji, pa drugčije navijaju navijači Zadra, drugčije Šibenika, drugčije Splita. Potpuno drugčije. Da li je moguće cela Amerika da su toliko topovi da samo viču defense? To im je izada obaveza kad uđu u dvoranu, imaju papirić i samo kaže dozvoljeno defense. A druga stvar je, ta All-Star utakmica, to je prevaziđeno davno. Jedno vreme je to bilo interesantno, istog protiv zapada, ovamo Boston, ovamo Lakersi. Pa su stvarno igrali. Jeste, i ovaj Magic Johnson, ovamo Larry Bird, ne vole se i hoće da dobiju ovi i ove. Sada, to ni na šta ne liči. A one igre bez ranica s onim kotorima, ono proturaju bez veze. Ma strašno, to je to. Ni na šta ne liči. I kako se nikom ne padne na pamet, a to bi bilo fantastično. To bi ceo svet gledao, veruj mi, baš čak i Britanci koji ne vole košarku. Pazi, stranci ili ostatak sveta protiv Amerike. I sad ti gledaj, ova Amerika koja će dođe na olimpijadu u Pariz, kakvi su to igrači. I svi su najbolji se prijavili. Strava od tima. Ali da vidimo ovaj tim. Jokić, Embiid, Dončić, Gilgeous Alexander, Adetokumbo, Bogdanović, Nurkić, ima ih koliko hoće, Porzingis. Pa imamo šutera, da, Porzingis. Pa to je strašno. I ja mislim da bi ih ovi pobedili, Evropljani. Ja mislim da ih pobedili. Ali to njima ne padne na pamet. Mesto tog All-Star, isto je All-Star. I ovi su svetski All-Star i vi ste američki All-Star, igrajte utakmicu, a ne one gluposti. Gober. Ba, ono je strašno. Pa Gober, ima ko hoćeš, imaš i Francuza, imaš, ne znam, ne mogu sada da setim svih, ali mnogo igrača. Ima i onaj neki Zubac, što je bio u Megi kratko. A samo da zaokružimo u prvom delu, gospodine Đuroviću, Šibenka je bila izuzetna, znači jedna titula. Titula se nastavila posle u ovom Zadru. To je stvarno jedan... E, to nisu mogli da mi uzme. To je jedan kuriozitet, samo u 2 rečenice, da Cibona dolazi u Zadar posle 1-0 u Zagrebu i da Dražena Petrovića, najbolje svog igrača, drži da ga odmara na klupi veliki deo utakmice. Ne. On je kao povredio se. To je nikom bio štos. I uopšte nije. Da bi slavili u Zagrebu bili svi tamo u starom domu sportova, ali kako to u sportu bude uvek bumerangom, to podcenjivanje bumerangom bude, tako da ste vi posle prvog poluvremena koji su oni vodili, čini mi se 10-ak razlike. 12, tako je. To je bila jedna od majstornih utakmice da je samo Petar Popović, inače Kraljevčanin, inače ujak od Komazica, tako? Znači sve te stvari koje gledaoci treba da znaju, postigao 30 poena samo u tom drugom poluvremenu. I u produžetku. To je bilo fantastično. 8 trojke. Fantastično. Možda je tada gospodin Đurović prvi izumitelj tih šuteva trojke iz kontranapada. To mora da kažem, to je jedan tad bilo pre, sad je to 40 godina, evo, 38-9 godina. To je vizionarstvo da je tada Zadar, kada pređu kontranapad, Popović i ovi nisu čekali napad i šutirali su 3 poena iz kontranapada. Ako si sam šut, nećeš biti u boljoj poziciji ni posle organizovanja. Vi ste prvi to koji je faktički tu modernizam izumeo. I nekoliko samo rečenica o toj tituli i mislim da stavimo u jednom to i Crvena zvezda, pobjeda Cibone. Ta pobjeda protiv Cibone me strašno zanima da objasnite kako ste vi to uspjeli. To je nemoguće bilo. Znači, ja ne mogu da objasnim sada mlađim gledalcima da se vrate u to vreme. Cibona je tada bila, ne postoji poređenje koliko je iznad ostalih kluba u regionu. Evo, Real je sada prvi u Euroligi, to nema šansi. To nije ni približno kako je Cibona bila dominantna. Tako je. Finale su dobili, u Budimpešti su dobili finale protiv Žalgirisa, 23 razlike, a bilo je 35, pa je Novosel uveo onog Bečića i Pavličevića, jedina dva igrača koji nisu reprezentativci. 10 reprezentativaca imala Cibona. 10, evo. Knego, Nakić, Čutura, Cvetičanin, Ušić, Dražen Petrović, Vukićević, Arapović, drugi Petrović. Ne, mislim da nisam možda nekog sam zaboravio. Uglavnom, to je bila kazana ekspedicija. Oni gde god dođu, to nema poraza uopšte. Vodio ih je Novosel, da gledalci znaju, pokojni Novosel institucija, tada legendarni selektor, čovjek koji je prvi pobedio Sovjetski savez, tako da samo to imaju neku predstavu. Ja sam dan pre utakmice sa njima dao fudbal da igraju igrači. Razne sam neke cake pravio da ih rasteretim, šta da im ja sad pričam da ovo. I drugo, i taj trening koji bi mi nešto šutirali, radili, ako nisu do sada to uradili, taj jedan trening ništa ne znači. Samo da ih rasteretim. Neviđeno je kako se to njima dobro palo, kakva je to bila i šale i svega. Zavisi kad Stojko Vranković od 2.17 kao, a ovaj pop mu proturi kroz noge i ovaj ga juri da ga bije i svaja. Onda ih odvedem na večeru, a znam šta su volili da jedu. I kad smo došli u taj Lučko, to je motel, da spavamo pred utakmicu, ja naručim jagnjetinu, znam, a pazi, tad je bio igrao Mlađan kod mene, ali je mlađi, sećaš se Mlađan. Znamo Milan Mlađan iz Njemca. Pazi, Vranković je, otac mu je Srbin, majka Hrvatica, Popović isto tako. Bio je taj Mlađan i čekaj, još jedan igrač je bio i tu sam ja, a u Šibeniku ih je bilo 8. Veruješ, 8 Srba je igralo u ekipi Šibenika. To su ti Đurić, Sreten, Srećko Jarić, Predrag Šarić, Petrović isto Srbin. Macura, Marelja. Ne, Macura da, ali Marelja ne, nego Zečević i Damjanić. Damjanić je Srbin bio, ja nisam znao da je on Srbin, ali posle sam to video. I to čak gore iz Knina. Nikad mi to nije pričao. I tu sam kroz šalu i to, krkajte i na kraju, baklave, palačinke, to nikad se tako ne radi pred utakmicu u njihove karijere. Ja sve obratno. Dođemo pred dvoranu i Novosel namesti, pošto se uplašio utakmice, bez obzira, on je bio ovako lisac. Prvo izbacio 200 navijača Zadra koji su se nekako ubacili. Izbacio ih. Kad je video... Rivalitet inače veliki bio tada između Zadrana i Zagrepčana. I on postavi dole čoveka koji, recimo, negde 195 sa jedno 130 kila mišića, bildera, koji je ovako mu vrat bio, da traži iskaznice, a to su registracije, da proveri ko sve ulazi unutra. Pazi, dolazi autobus pred ta vrata. Igra se veliko finale, svi znaju, dvorana je već puna. Sad on Stojka Vrankovića da im, jel imaš ti legitimaciju? To su štosevi da se izbace iz takta. Da se izbace iz takta. A pre toga još navijači. Vlade izbacilo nas iz dvorane, oni Kurvin, sin, Novosel, ovo, ono. Šta da radiš, meni živci već... I ja prođem ovoga što čuva, da otvorim vrata, zatvorim na vrata. Ja nogom probijem, tu sam isekao nogu, to sam posle vidio da sam... Krv mi je bila puna ova cipela. I provučem i otvorim vrata, momci ovam. Oni krenu, on kao stao. Ja opozadi priđem i udarim ga. I pošto je bio na jednom stepeniku, on malo izgubi ravnotežu i padne dole. Stojko preko njega nagazi i ovamo. Posle kad smo pričali, meni Stojko kaže, ja kad sam vidio ti ko Kraljević Marko, sam protiv svih, za tobom. Idemo svi za tobom. Možda je to dalo jednu kapisu da igrače budu samouvereni. Onda dođemo tamo pred kako se zove, slačionicu, zatvorena vrata od hodnika, ne možemo prođemo. Gde je čistačica? Nema. Ja ponovo razbijem i ta vrata. I onda u poluvremenu 12 razlike za njih. Ja kažem, jeste bili kako Dražen pravi ove avione koji je njegov brat Aca, koji tad nije igrao utakmicu. Aca igrao protiv Zvezde druge godine. I znači da nas se plaše. Svi vidi kako se Dražen raduje čitavo vreme. Meni onako sam ovako. Kao bivšem treneru koji ga je afirmisao, tako je. I znači da se plaše, samo igramo mi dobro igramo, a to što oni vode, sve su živo pogodili. Doće do toga i da počnemo promašaju. A kažem ovom mom pomoćniku Šuljku, daj ovoga, zadrži Popa. I on ga zadrži i ja kažem, sram te bilo, 3 sina imaš, šta ćeš da im pričaš? Da si igrao finale ili osvojio. Finale te i te godine i tog datuma. I cela Jugoslavija je tu utakmicu gledala. To je bilo kultna utakmica. Da li sam bio u Sloveniji, Makedoniji i Bosni, svi su tu utakmicu gledali. Izlazi napolje i igraj i ja ga stavim u prvu postavu. A on je već bio skoro celo polovremena na klupi, jer je prvi 5 minuta bacio 3 bombe od straha. Vidim da je uplašen. A jedan od najiskusnijih igrača. I ja sam onda počeo s njim u postavi. I on krene 8 trojki, da samo pouzdanje i drugim igračima. Svi zapostavljaju tu učinak Vrankovića i Petranovića. Evo, taj Petranović je... Oba da jeste, ali Petranović je, recimo, eto, čisti Srbin. Malo pre ga nisam. Veljko, da. Nisam. On sad živi u Ljubljani. Veljko se bacio preko zapisničkog stola dole. To je ledena dvorana. Koja je pripremana za te utakmice. I kako se zove Ušić, kaže, pa vidi, ovi su došli, ja poginuo. Ovo nije normalno. Čovjek je leteo preko svih. Razbio se, ali nema veze, on se vratio. Igrao je fantastično. Trojke je davo. A Stojko Vranković je imao triple-double, samo to niko nije beležio. Pazi, Jokić to pravi sa asistencijama, dodavanjima i koševima. A ovaj koševe 21, 23 skoka i 11 banana. To je bilo nečuveno. I, naravno, svi pričaju o Popovićevim trojkama. I eto, tako smo to dobili. Vraćamo se ludilo u Zadru, Vlade ostani. Međutim, ja sam već bio dogovorio sa Banetom Novčićem, tadašnjim predsjednikom Zvezde, da dolazim u Zvezdu i to je to. Šta se dešava kako dobijate sa Zvezdom? Sa Zvezdom... To je u nastavku, ili tako bilo? Sljedeće godine. To je sljedeće godine u nastavku. 87. I idemo da igramo sa njima 1-1. Tada je Neša Ilić odigrao odličnu utakmicu u Beogradu. Tada ste 2 mlada lava faktički podigli, to su Ilić i Prelević koji nije ni igrao. Nije ni igrao. Ja šta ću, znam da Boban Janković, Zoran Radović, sve odlični igrači, Karadžić, Nikolić, svi oni imaju kompleks Draženov i kompleks Cibone. I mentalitet da gube od Cibone, u periodu Žerevića su izgubili 5-6 finala. Nešto moram da izmislim, vidim da ovaj mali Ilić se ne plaši. I ja ovom Banetu Preleviću, on silazi niz stepenice, dole idemo na autobus i meni nešto dođe, kao Bane počinješ prve postaje, on gleda, čovjek ne može veruje. Slobodno, oni će tebe da puštaju. E, tad je Aca vratio se iz vojske, valjda, ili je bio u inostranstvu, ne znam, uglavnom vratio se u Cibonu, sad on u paru sa Draženom. On će da priča adres, tako što sam znao, igraće zonu bar pola utakmice, ne stalno u kontinuitetu, ali svakih 5 minuta on postavi zonu. 2-3, najobičniji. I podcenjivaće te nove. Ovaj će više, pusti ovog uzatog, ovaj vidi kakav je ovo ono. Čovjek im je dao 30 pojena. 35, ja čak mislim da je. 35, možda ovaj 32, Neša, njih dvojica. Samo zato što ova dvojica kao podcenjivački u toj zoni, pusti njega i dobijemo. E, tu sam bacio, ušao sam prvi u slačionicu, bacio 1 dinar, onaj stariji. Kad su ušli igrači, ja... kao slučajno nešto gledam, vidi dinar, pa ne možemo da izgubimo. Kao stavim ga ovako, nema šanse da izgubimo, momci. Odlazim, čujem glas Draženov, slačionice su, zid samo deli od toaleta, dve slačionice, a znaš onaj zid koji nije gore do kraja. Sve se čuje. Da, ona faktički nema zvučnu izolaciju. Ja odem u toalet i čujem Dražena. Ja kažem, Dražene, samo da znaš, iste pantalone karirane, iste cipele, isti džemper, ista košulja, kad sam vas dobio prošle godine. Samo da znaš. Muk ništa nije odgovorio. A onda u toku utakmice, pošto je on stvarno, ne možeš da ga čuvaš, objektivno. Ja nikad njega nisam ni posebno čuvao. Neka on da, ali da ne daju drugi. I ja kažem Anti Matuloviću, ja ću da vičem na tebe kad Dražan da koš, ali ti se pravi lud, nema problema. I ja kažem, a daj bre, Ante, što čuvaš Dražana? Da čuvajte Danka Cvetičanina koji nas ubija. A on čovjek nije dao da ta 4 poena. Danko je najopasniji. I kad me pogleda me samo i ubaci, pa onda meni. Pa onda ali je ispao iz svog ritma utakmice. I onda dve promaši za redom, pa opet pa tri promaši za redom, pa se iznervira, pet ličnih grešaka, izađe napolje, nikad u životu. I mi to dobijemo. Znači, dobio sam taj, da tako kažem, psihološki duel, verbalni, sa Draženom. Eto, to ti je Šibenka i Zadar. I tu smo i sa Zvezdom zaokružili. Posle, samo da kažem gledalcima, jedna stvar da je tada bio NBA Partizan. Znači, tada su dolazili, rekao bi, vanzemaljci na scenu. Znači, u to vreme kako vi pobeđujete tada, šta se tada desilo? Znači, da Zvezda nije pobedila Cibonu, Cibona bi pojela Partizan tada u Zagrebu. 40 razlike je bilo u prvenstvu. U Zagrebu, da. Jer to je bio moment da je samo takva kakva je iskusna sa trenerom, iskusnim trenerom, pobednikom tada nije bio iskusan. Đurović je bio mlad, taj trener jako. Tada je Đurović ima 40 godina i 39, znači u godinama najboljim za rad, to je 87. Znači to su jednostavno majstori svoga posla i taj finale to s Partizanom je možda već tada bilo upravo u ovoj priči koju smo čuli sa gospodinom nekim što je bio sekretar tada, Đorđe i tako dalje, ali ruku na srce, s druge strane su bili znači Divac, Paspalj, Grbović koji je bio možda i prva zvezda, znači moj prijatelj, koji je prva zvezda, koji je... Savović. Koji je 5 trojki, Saša Đorđević. Znači, Saša Đorđević, Obradović. To su igrači koji su stvarno bili na neki način predstavljali narednih 15 godina da se kogod je vodio tada, jer mogo je tada i Filip Višinić da vodi selekcije Jugoslavije, samo onaj prvi postaje zadnji, kada su se ti konsolidovali momci, Divac i ta generacija Rađa i oni su toliko bili dominantni da tu da nije mnogo bilo uticaja trenera, nego se pre svega radilo u klubovima. Gospodine Đuroviću, da zaokružimo faktički ovaj deo uvodni, što je meni bilo jako bitno da gledaoci čuju neke male stvari, a bitne. Znači, pričali smo o tim Atinskim danima i posle toga u karijeri su bili uglavnom neki momenti koji su predstavljali ili Belgiju gde ste uzeli kup ili Kipar ili neki moment, u momentu ste isto u Dafniju bili, čini mi se, jednu sezonu posle toga. Znači, i uglavnom se vežemo posle za FNP, rad sa mladima, pokazivanje mladih, pravljenje mnogo reprezentativa za tom periodu iz FNP-a, osvajanje kupa, pokazivanje da FNP može da bude čuveno finale s Partizanom, 3-1 ste izgubili i tu je bilo čudnih odluka i svega, to je bila jedna sjajne utakmice. To čini mi se 2003. sad, dementujte me, ali da li je to ta godina bila? Tad je Freddy House... Izuzetna finala, to su možda tad finala bila košarkaški dobra. Čini mi se da ste vi isto učesnik one čuvene utakmice kada vam je jedan napad delio od finala tada Eurokupa. Znači, da li sam u pravu sa jednom izraelskom ekipom, da li je bio Hapoel ili kako se zvali. Vi ste tada bili na jedan napad, bukvalno od Eurokupa. Tu je bio Rašić isto, mnogo je tu igrača bilo dobrih koji su posle bili repstivci. Uglavnom, tadaš je taj FNP gde ste vi uz gospodina Čovića i Radovanovića tada koji je bio ipak i u delu tog stručnog kao direktora sportskog, vi ste napravili bazu da reprezentativci Srbije u tim godinama dolazi iz tog jednog projekta i to isto ostaje na veliki pečat. E sad, ja neću mnogo da tu pričamo, to se malo... Ja bih teo samo da kažem da taj FNP je uzeo univerzijadu u Južnoj Koreji, to niko ne pominje. Mi smo pobedili, ja sam ih vodio. Tada Savez nešto nije bio raspoložen da skuplja reprezentaciju, možda i finansijski dalek put, i kao je može neki klub. Nebojša Čović kaže mi možemo i mi smo otišli sa 2 pojačanja iz borca iz Čačka. To je bio ovaj Malina. Marinović i bio je jedan dečko... Nije Jorović, Krstović, nisu. Nije, nisu oni. Nego jedan visoki, da li kako se zvao. Onako, tanak. I tu smo osvojili i to je bilo... U finalu smo tukli Ruse. Nije bio Basarić? Ruse, nije. Tako da, sa tim FNP-om je to mi ovako ostalo. Uzeli smo kup i onda noć pred Final Four u Zagrebu, tada se zvala Jadranska liga. Ja sam došao u sukob sa Čovićem i rekao da neću da idem i nisam otišao. Oni su pozvali Đokića, pokojnog Boška Đokića i on je, kad je došao, to mi pričao je Vlada Vukojičić koji je bio moj pomoćnik, ostao i njemu pomoćnik. je pitao šta je, kako ste pripremili, šta je Đurović rekao. Ko počinje, počinje taj. Igrajte to što vam je rekao Đurović. I osvojili su. To je isto bilo prva titula. Ali nije mi to prvi put. Drugi put mi se desilo u Litvaniji. Imam 15 pobjeda u prvenstvu, među njima i Žalgiris koji smo kupili ubedljivo, Letovo Sritas, i plasirali se u finale ove Evrokupa. Jedini poraz u Beogradu bio da sećate se sa Slabom Zvezdom. Taj Huk pionira. Nije nam bio važan, mi ubedljivo. Huk pionira je bio isto. Trifa je vodio Zvezdu. I tada je posle utakmice meni onaj Jevtokas, centar reprezentacije njihov, u avionu sedeo pored mene i kaže šta je ono kouč, ono je strašno, atmosfera. Kaže ja šutiram slobodna bacanja, trese mi se parket odozdo. Pionir je čudo što se tiče te akustike i tako dalje. Jači je nego ova hala, iako tamo ima 3 put više navijača. I tu se posvađam sa predsjednikom i vratim se nazad. Propustim i prvo mjesto da osvojim, jer Žalgiris je već bio gotov, ali i oni tada nisu bili prvi bez mene, ali su uzeli, kako se zvao, Mahorić, Slovenac, trener. Došao je mjesto mene, Tomo, posle 2 dana u Charlevoix se igrao finale i on pobedi čovjek ima. Znači, to je bilo dokazano, kada vi negde odete, samo se nastavi 1, 2 dana do 2 nedelje. Šta sam sve propustio? Ajmo sad da malo prođemo ove aktualnosti, gospodine Đuroviću. Imamo 3 neke otprilike ideje da mi to jednostavno približimo gledalcima. Prvo ćemo malo temu da prođemo Zvezda, Partizan, njihovi, kako vidite u ovoj godini, pre svega u Euroligi i ABA ligi, njihovi dometi. Imamo drugu problematiku, ovaj ulazak Dubaja, odnos sa ABA lige, domaće lige, kako vi to vidite. I naravno, veoma važno i neizbežno da prokomentarišemo šta se desilo juče na Žebu. Znači, čeka nas olimpijske igre gde se prva faza igra u Lilu, gde sam ja bio na prvenstvu Evrope, a tek se finalni deo igra posle u Parizu, gde sam prvi put vidio da su uvela i neka žebanja za 4 finale, da se ne bi sastajali iz iste grupe, tako da ono što je ranije bilo normalno 2 puta 6, pa igraju, pa se ukrštaju, što je bilo prirodno, sad su počeli opet da nekako tumbaju, tako će nam trebati da tu vidimo njihovu logiku kako to ide. Tako da bi ja krenuo da analiziramo, naravno ja ću, kad to budemo, dati neka 2-3 mala komentara i osvrta. Pre svega me zanima kako vidite ove godine Evroligu, kako vidite utakmice Evrolige. Ja sam ove godine imao privilegiju da pogledam 10 u Atini. Nadam se, pošto ću veoma brzo za Atinu, da pogledam još jedno onaj finalni deo kad bude bilo u play-offu, što bude bilo zanimljivo za izbacivanje. Biće i zanimljive utakmice, jer oba grčka tima će biti atinska tima, to jest u toj fazi, play-off fazi za Final Four. Kako vi to vidite i uopšte kako vidite njihov nastup u ovoj sezoni? Evroliga je takmičenje za klasu interesantnije i bolje nego NBA. Zašto? Zato što svi igraju da pobede. Mnogo dobrih igrača, mnogo dobrih timova. Ono što je nehumano, to je mnogo utakmica. Jer u NBA igrači igraju samo tu jednu ligu. Ovdje igraju svaki svoju domaću ligu, što otežava mnogo, naročito Špancima. I svaki drugi dan se igra i zato ima i mnogo povreda i uvijek se pitaju ko je odsutan. Nijedna ekipa nije došla u Beograd, niti je Partizan ili Zvezda otišli negde, a da nisu imali nekog povređenog igrača. Te povrede su posljedica malo treninga, a mnogo utakmica. Mnogo je to naporno. Naročito putovanja. Putovanja ubijaju. To je najgore za igrače, to ljudi ne... Uopšte, šta ima veze, odu dan pre toga, spavaju tamo, ma to nije to. To uopšte nije to. Real je počeo tako da je to bilo zastrašujuće. Onda su im se zapovredila 2 igrača, ovaj Dek i onaj, kako se zove, Jabusele. I onda su tek počeli da igraju najbolju košarku koju sam ja mogao da vidim. Tada je ovaj Kampaco, Hezonja i Musa blistaju, Tavareš i tako dalje. Zaključava reke, da. Odjedan put vrate se ova dvojica i oni padnu. To je jedan od razloga zašto Real više ne igra tako i zašto je sada šansa Partizana sa Realom da dobije, zato što Real ne igra ni približno kako je igrao na početku. Opet, za mene on ostaje prvi favorit, zato što do tada će se oni stabilizovati. To je mnogo jak tim. Oni su igrali, gledao sam protiv Albe. Alba je vodila 36 minuta. U zadnja 4 minuta su preokrenuli i pobedili jedva. ušli se u zadnja dva, ili u zadnji minut se ušlo 77-77. To je nevjerovatno. Alba vredi najmanje 10 puta manje nego tim ovaj, ma više 20 puta. I Alba nije tim za Euroligu. Oni su i posljednji. Nisu tim za Euroligu. Na dnu su. I oni bi i u ovoj našoj ABA ligi Alba bi se borila za Final Four, za 4. Tako da nije to taj tim. Ali koliko je Real pao, pokazuje ta utakmica. Drugi tim koji je pao zbog umora i godina, mnogo veterana, to je ovaj, kako se zove, Virtus. Virtus i inako nema baš tim za to kako su igrali, objektivno, jer taj Šengelija odjedan put je postao, ne znam, ko će čuva Šengeliju, pa on je i šutira izvana, i ulazi, iskusan, zna sve. Pa nije to vrhunski nivo, nije to taj nivo. Šengelija nikad ne mogu da igra NBA ligu. Ali imaju mnogo igrača koji su prešli daleko, 30 godina. Imaju fantastičnog Belinelli, ali Belinelli igra i umire na terenu. Ne može da diše. Ne može čovjek da diše. Igra 5-6 minuta, ubaci 2-3 trojke pa se odmara, daju malo kiseonika tamo. Ne može čovjek. Fantastičan trener, Luka Banki. On je napravio to, ali padaju i oni teško mogu da uđu u 4. Iako će sigurno normalno biti u play-offu. Barcelona mi se ne sviđa mnogo. Da imaju Mirotića, to je bio jedan drugi tim. Međutim, oni ovakvi kakvi su, svima mogu da smetaju, ali mislim da taj tim sa trenerom koji nema mnogo iskustva, oni ne mogu da osvoje. Oni mogu da smetaju, ali ne mogu da osvoje. Tu će pre da osvoji Panathinaikos koji isto ima mnogo mana, ali ima trenera koji ne smeta igračima, pušta ih da igraju njihovu igru, vrlo pametan. Njegove izmene su uvek dobro, svi se žale igrači. Čuo sam od svojih mojih prijatelja za Tine, igrači se žale da ne rade ništa. Ali ih menja autoritet. Ali on lepo to menja, on to nešto, malo ovo, malo ono. Zna, kapira, ima nerv za košarku, ima damar košarkaški. Kad treba uzeti timeout, kad ga preskočiti, kad prigovoriti sudiji i tako dalje. Kim se posvađati od igrača, koga pustiti. Tačno. Kad malo oštrije nas udio da iznudi namjerno tehničku, a kad polako, fino i tako dalje. Ali doktori su oni sa sudijama i oni Olimpijakos to znaju da rade to. Ta dva tima su kandidati za 4, ja mislim da Barcelona... Ko vam je bolji, Olimpijakos ili Panathinaikos u ovom momentu? Pa vidi, Olimpijakos je imao Milutinova dugo napolju, ne znam da se vrati kako. Znam da je povređen. Isto uopšte nije trener koji je za podcenjivanje. Barčokas nije baš toliki maher ko ovaj, ali više radi. I divan je čovjek, miran je čovjek, jeste. On je počeo karijeru u Montpanioniosu. Otišao na Rusiji. Tamo se pročuo. Makabi, ne samo zbog toga što igraju stalno na strani. Malo smo i emotivni, što je ovdje faktički domaći sad. Ali oni, da ljudi ne misle, oni ne putuju. Oni iz Beograda putuju u Tel Aviv da igraju utakmice njihove lige, pa se onda vrate ovde. Pa neki put odu u Litvaniju, kada neće Turci, jer Turci neće da igraju, pa onda moraju da idu u Litvaniju da igraju tamo utakmice s njima. Nije loš tim, ali... Tako su šanse, šta mislite, Partizana? Da li Partizan ima šanse da dohvati taj play-in? 10. mesto, ja mislim da ima velike šanse. Ima i dobar raspored. 4 kola su do kraja. Nije lako, ali eto, ovog momenta oni su 10. Međutim, šta znači 10. mesto? Ti igraš sa 7. Taj 7. ima prednost terena. I ako pobediš, ti uzimaš 8. mesto. Ne, ovako, Đurović, samo da ispravim. Igraju 7. i 8. i pobednik je plasiran. A igraju 9. i 10. Igra se kod 7. i kod 9. E onda onaj što izgubi tamo ima prednost od ova 2, 9. i 10. da igra se igra. E pa dobro. Znači takav je sistem, onaj američki play. A najviše što može da budeš 8. Najviše što može da bude 8. I kao 8 ideš na Real. Pa možda je vreme da im vrati. Tada, u to vreme, Real će biti mnogo drugačiji. Mnogo je to jaki. Možda se i okrene. Pa pazi ovako, na primjer, evo ovaj Kozer je 15. igrač. Taj Kozer ne bi izlazio iz igra, recimo u Albi i u mnogim ekipama. Šuter, isto Matori. Ali to je takav kvalitet da to nije normalno. Ne znaš koga preda čuvaš. Malo je pao i u formi, Campazzo, ali mislim da su malo igrači neki počeli da imaju problem sa Kampacom, ne javno, ali ono kao mnogo ga on davi loptu i mnogo on troši. Previše je carinik, što bi rekli. E da, mnogo on šef, mnogo on šutira. A ovi su bili prvaci Evrope i bez njega prošle godine. Kampaco hoće da se vidi njegova asistencija i zato malo gura više na centre, na Tavareša i ovoga. A ovi šuteri spavaju. A on nema ništa od toga, jeste, kad dodavamo Musi ili Hezon i ovi ubace. Tako da ja mislim da ova dvojica u sebi gunđaju. A i Hezonja nije produžio ugovor, ako ste pratili, tako da... Ja mislim da Partizan tu nije bez šanse. Da jednostavno... Da, ali treba dođe do te utakmice. Ja mislim da će Partizan biti 10. I mislim, evo, šta ja znam, ima svakakih... I Baskonja ima... Pazi, španska liga je mnogo teška. Mnogo teška tu. Nije to ko kod nas, ti ideš sada Krki u Novo Mesto ili ideš, ne znam, Mornaru i odigraš jednu onako laganiju utakmicu posle jedne teške u Euroligi. Baskonja se sada vraća tamo i s kim god da igra. To je teška utakmica. Nema tu mnogo odmora. Tako da mogu sad od Žalgirisa da izgube, jer mislim da je ovaj Trinkieri digao Žalgiris. Nije to tako loš tim, ali ne mogu oni da se plasiraju. Ne može ni Efes. Efes će opet sada da dobije, ali ne može ni Efes da se plasira. Tu je Bayern u velikoj prilici jer je dobio 2 puta Partizana. Jest. Tu Bayern je najveći konkurent Partizanu. I treba gledati za koga navijati protiv Bayerna. Znači, Partizan ima šansu, Zvezda nema nikako, ali po meni nas dvojica smo još govorili davno. Mi smo u oktobru to rekli da to... Davno da Zvezda, mislim, to se držalo tako, ajde, i zbog publike, objektivno Zvezda nije imala šansu. E sad, Zvezda imala hendikep što se povredio Teodosić, a naravno što se povredio Topić. Sad će ljudi kažu, ma daj, koji Topić, on nikad nije igrao tu ligu, šta bi on pomogao? Mnogo bi pomogao. Po meni je Topić vrlo važan šraf i bit će vrlo važan štraf u Zvezdi kad bude veća igračina. On ima glavu, on ima jednu facu, niti se mnogo raduje, niti mnogo tuguje. Ivan Lendl u košarci. Ne prosravlja, ubaci trojku i on se vrati, nije on taj. To je njegova velika prednost, njegova psihologija, njegova glava, ko što je Jokićeva to prednost, ko što je Đokovićeva, Novaka Đokovića, glava. Glava je najvažnija. Ima ljudi koji upoređuju, u kafiću pričam i kažem, malo je Teodosić ipak u godinama da bi on mogao mnogo toga da izdrži. Jeste, krštenica. On može da i 10 minuta u prvom nekako da sastavi, 1-5 u drugom. Po meni to bi bilo to. Ali to za ovakav tim Zvezde nije dovoljno. E sad, oni kažu, pa šta, kako Mator, isto su godište on i Đoković, Novak. Pa de Đoković prvo nikad, pa Đoković prvo ima elastičnost, drugčije se hrani. Đoković nikad nije ušao u kafanu i Đoković nikad nije pio alkohol. Potpuno drugačije. Đoković može da igra do 40 godina. Drugo je to. Ali ne znam šta će biti do kraja. Meni se sviđa što se bori Zvezda. Izgubili su se u prethodnu, borili su se, vodili. Sad je opet hendikep što se ovaj Jago povredio, do Santos. Bilo je puno pehova u toku sezone, onda s onim Nejpirom nesreća, pa je otišao. Tako da dovedeni su neki igrači koji nisu mnogo pomogli. Ali da vas pitam, da li je konceptualno vreme za neku promenu i koncepta? Da li je vreme da Crvena Zvezda bude, recimo, izlog novih repstivaca, taj Topić koji je dobar potez, koji je Zvezdin od početka? Da li je vreme te prokompozicije škole, da škola može da ubacuje igrače? Mi ne vidimo igrače koji su nekad kao u onom vremenu kad je Gudurić naišao, pa Davidovac odozdo, pa onaj, ne znam, koji je još došao iz te škole. Dobrić, tako. To su te neki momenti koji tačno nedostaje sada možda taj jedan. To me zanima kod vas. Meni se ne sviđa što ima 7 stranaca u klubu, a 5 naših. Meni se to ne sviđa. Međutim, to je trend. A dobro, ali šta znači trend? Teško je to uraditi. Ne može se protiv klubova koji imaju veliki novac. Da se opet vratimo na 2 stranca, to je bilo pravo. 2 Amerikanca. Ali onda će oni posegnuti, ne znam, za Rusima, za našima, za ovim, i opet će biti više stranaca nego lokalnih. Ne može se razvijati naši igrači. Jedini koji tu drži nešto, to je Mega. Evo Đurišić, na primjer, Jablik, da sam u Zvezdi ili Partizanu, ja bi odmah sada kaparisao, recimo, Đurišića, Jelavića, Plavšića, obavezno. Plavšića, ja pre svega Plavšića, ja te momke znam. A drugo... Malo su neodgovorni još Đurišić i Jelavić, pošto sam igrao lige s njima. Ja sam rekao to u jednom društvu, ali oni kažu, pa skuplije, ne znam, Micić nego od jebiga Panteri i ovaj zajedno. Recimo, da vratiš Dobrića, vratiš Micića, vratiš Bogdanovića ovde, da ih vratimo. A što ne bi vratili Jovića koji ne igra u Majamiju? Evo recimo, to je recimo izvanredan potez za dečka. Ako nema tamo 30 minuta, igra ove šala komika utakmice. Jedino što je dobro je za reprezentaciju. Reprezentacija, eto, pomenuo si ovoga malog Jovića, Topić, šta ja znam. Imamo Markovića, evo gledaoci da čuju. Bogoljub Marković, ja tog dečka pratim i taj dečko je u jednom momentu bio najbolji indeks igrač lige naše. Taj dečko je najbolji strelac svog kluba. Vidi, taj put koji Miško Ražnjatović radi, kad završiš juniorski staž ili pri kraju si juniorskog, dobar si, ideš u OKK Beograd, tu se kališ u ligi koja je sasvim dobra. Možda i prerano vuče u Megu. Možda još godinu u OKK da budu prvaci s OKK. Ali onda prelaziš u Megu. Jer on to gleda, to nije stočna pijaca. To ljudi moraju shvatiti. Znači, taj moment komercijale, prodaje igrača nije stočna pijaca. Za te momke bi još godinu, dve, da on osjeti da je šampion. Zašto ne bi OKK Beograd bio šampion? Pa da su ostali svi ti igrači i onda ide u Megu, pa i nek Mega bude šampion. Fali mi ta komponenta da pobediš, da osvojiš. Jer, pazi, ti si do skora bio u toj... Ja sam osvojio tu ligu, da, osvojio. Imam rekord. Ja sam gledao više utakmica. Tu ima dobrih igrača, tu vidiš neke poteze. Tu uopšte nisu ekipe koje kao, to nisu uopšte loši igrači. Da ne govorim samo o Spartaku, ne znam, Vojvodini ili Zlatiboru. Znate vi koliko je budžet Đuroviću Spartaka, na primjer, kad pričamo? Ne znam. On je bliže 2 nego 1,5 miliona evra. Znate vi koji su to budžeti koji dolaze domaći košac. Ali samo, to ćemo, tu temu jako je bitna zbog gledalca. Ajmo samo oko Evrolige da završimo. Šta još vi vidite, znači, domet Partizana, to me jako zanima. Zanima me da malo oko kompletne te situacije oko Partizana, tu ću ja malo da se umešam s nekim svojim zapažanjima. Kako vidite uopšte u sezonu u Evropi Partizana, posle onih 9-6, posle pobjede protiv Valencije u gostima, oni imaju 4-10 posle. Imaju nesrećne poraze kuće od Bajerna u zadnjoj sekundi. Partizan je izgubio bar 6 utakmica koje ima osvojenih. To je sigurno. Šta je po vama razlog? Razlog je što nema igrača odluke, razlog je što nema vođu. Svi su proglasili, ne može se proglasi vođa ili lider tako što će ga postaviš za kapitena, nego to mora da nosiš u sebi. Ili ga zagradi predsjednik kluba. Vođa se rađa. Partizan to nema i zato takve greške. A ko je bio prošle godine vođa Partizana kad su osvojili? Sa ovim, kako se zove, sigurna pobjeda je bilo, 10 razlike je bilo, par minuta do kraja i odjedan put dođeš do 4 panika. Tako iz čista mira baciš loptu u ruke. Pa do 2 je došlo. To je strašno. Ko je bio vođa prošle godine ekipe? Koja je tako legla, hemiju imala? Imali su oni neki poraza, nesrećnih, muke, problema, ali su na kraju rasli i bili sigurno blizu da budu prvaci Evrope. Mnogo su jači bili sa Eksuom i Madarom nego ovako, ali ja mislim da su, to je moje mišljenje, znam da će me partizanovci, da je partizanova publika, koja je zaista sjajna, napravila od Ledeja, od Pantera, od ovih igrača, šta ja znam, velike zvezde, oni ne zaslužuju to. Evo jedno upoređenje koje ja ovako gledam. Ja, na primjer, pratim to. Panter ima i neku brzinu. Nema baš najbolju tehniku i mnogo ga tu, kad hoće da se izbori za poziciju, to je Kićanović svojevremeno radio mnogo brže koliko hoćeš, a bio je fizički slabiji i malo niži od njega. Kad mi uzmemo u ono vreme Partizan i Kićanovića, recimo, da imaju Dalipagić i Kićanović po 25 godina. Oni su za klasu bolje nego ovi sada igrači. Kakav Ledej pored Dalipagića ili, ne znam, Doužer ili Panter? To nema šansi, pored Kiće. Kića je igrao 10 utakmica, 8, tako da ne možda ga čuvaš. Jednu možda malo onako srednje i možda jednu slabije. Ne slabo, nego ne baš na najviše. Kasno se probudio tog dana. Zato što su ga tako dijeste i možda su ga i čuvali. Iznervirao se, možda ga sudija nije zaštitio i tako dalje. Panter odigra od 10, maksimum 5, dobro, maksimum. Ovo drugo, čak imam 3 slabe i možda 2 odigra srednje, a neke i u propasti. I dalje Partizan nije otišao u Final Four i možda Željko opet bio prvak s Partizanom, da on nije napravio onu glupost u Madridu. Tako je. On je izbacio Partizana. Tu nema nikakve dileme. To je psihološka nestabilnost jednog tima. Treba otvoreno reći. On ume da takve neke... Željko je rekao jednu stvar jedan puta, svi govore u zadnjim sekundama, zadnji šut, ovo, ono. Ali recimo u ranije, čak i u prvom poluvremenu moment, Partizan recimo vodi 11 razlike, to sam dobro zapamtio. Protiv koga je to bilo, da li Virtus ili ovako nešto. I sad presekao je Panter loptu i on ide, ne pada mu na pamet da stane. Ovi su nervozni. Ti vodiš 11 razlike. Organizovan napad. Ovaj trener, oni će se svađati između sebe, što si ovo, što si ovo. Vodiš se, on se zaleti u dvojicu, izgubi loptu, oni daju trojku i onda odjedan put... I sad, Partizan je kao... On tako i Ledej radi. Oni od prilike razmišljaju, pa šta 11 razlike, nema veze ako promašim. Pa ne možeš tako da gledaš. Mora da to držiš. Jer normalno posle Partizan pada i to je to. Partizan je dobar tim. Evo, kad pogledaš ovoga Kaminskog, on je recimo... Juče su oni Kabolko bili izvanredni u tandemu. Odigrao doktorski. Njih dvojica u tandemu, 38 poena. I ja sam se isto uvek čudio zašto ne bi mogli dva da igraju kao... Ne, igraju četvorka i petica, ne može da igraju ni dvojicu. Koliko sam ja puta igrao sa dva centra, pa šta ima veze. A šuteri su obojica dobri. Ne možeš sve utakmice i celu. Znači obojica su prete s polja. A pogotovo Kaminski. On je izvanredan šuter. Kaminski je po meni više četvorka nego petica. Zna da igra, pametan igrač. Međutim, recimo naiđe na nekog Lesora i onda jači pa ga malo gurne pa ne uhvati dva, tri skoka, izmena i tako. To je nešto slično kod Tobi u Zvezdi. Partizan, da završimo s Partizanom. Biće uspeh ako bude 10. Treba da se nadaju navijači. A zar je uspeh, gospodine Đuroviću, zar je uspeh da kad prošle godine, i sami ste rekli i ja tvrdim, da samo svojom slabom psihičkom spremom nisu tih valorizovali 2-0, da su bili kompletni u Beogradu sa svim timom, oni bi pojeli ovde Reala bar jednu. Da ne govorimo na tragedija koja je uzdrmala, a to je na četvrtoj bilo, to nije bilo na trećoj. Jeste, ali kad utakmicu počneš sa minutom ćutanja, žalosti... Ali Evroliga je dozvolila da ne igraju tu utakmicu. Znači, mnogi stvari su bile. Ali da se vratimo na teren. Prva stvar, očigledno je da to što su kupili, da zamene tri vodeća energetska igrača, a to su Exum, Lesor, apsolutno, njega gledam dole u Panatenikosu, on im daje celu energiju, odbrane cele. I treće je Mali Madar koji se meni mnogo dopadao, koji je davao strašnu agresivnost, koji je mnoge utakmice sam, pa i ono koji smo gledali u areni, Zvezda Partizan, kad je Zvezda vodila kao gost 20 razlike, on je presekao. To si ti sve odlično zapazio, ali pitao sam čoveka koji je blizak Partizanu, on kaže, financijski nisu mogli da se zadrže. Kaže, mnogo su bolje ponude. Ovaj je hteo Exum da ide, ovaj je Madar, možda je Madar mogao da ostane jedini. Kao nisu mogli da zadržaju. Ali ja se onda pitam, šta je to onda dobio Kaminski, šta je dobio Dozijer koji su iz NBA-a, da nisi mogu da zadržiš, pa nek dupliraš te faktički primanja njihova, da zadržiš jednog Lesora. To je sad drugo. Znači, moguće samo da se Exum nije zbog motivacije mogu zadržati koji ide u NBA-u. Jer on hoće tamo da napravi karijeru, velike ugovore, potencijal 50 miliona da zaradi 100, nije bitno, jer ipak Evroliga ne može da napravi ugovor ko NBA i finansijski ni blizu. E možda on nije mogao zbog motivacije da se zadrži pre svega, ali Lesor je mogao, Madar je mogao. Znači, po meni, tu se slažemo da Partizan najviše duguje time što igrači koji su došli, jer oni su izgubili 8 ili 9 utakmica na jedan posjed. Znači, 8 ili 9 kroz Evroligu i falila im je ta, pre svega, čvrstina u gostima. Oni, niko od njih nije nešto raskanto, rasturio. Znači, sad je Barcelona, ali zadnjih 5 minuta. Oni se nosili 35 minuta do 6, 4 razlike silazili. Znači, po meni, ono što ja vidim, da tu zaključimo sa njima, nisu adekvatno kupovali to što im je bilo najveća snaga, ta energija, sinergija sa publikom, igra sa presingom, s pritiskom. Potpuno su kupili veće igrače, tehničare, mekše igrače, eto, to je to, koji znaju košarku. Ali ne znači da neće spoji to do kraja. Dobro, ali ima još jedna stvar, šta ima na tržištu i koliko košta to. Po meni, Exum je napravio grešku što je otišao u Dallas. Došao je pored Dončića i ovo. Gde je onaj Irving i Oka. Neće pored njih dvojice sastavi po 5-6 minuta, kao što je Micić pored ovog Gildića Aleksandera. On najbolji trenutno igrač u Americi i Micić koji je slične visine i sličnog stila igre nije igrao. Evo sad kad je otišao u ovaj Charlotte koji je slabiji tim, ali vidi se da ima znanje i da može. I dobro je što je prešao u Charlotte. Ovaj Exum, ako ostane u Dallasu, bolje mu je bilo da je ostao u Partizanu. Kako vidite u ABA ligi situaciju? Kako vidite u ABA ligi Zvezda Partizan? I kako vidite, što je jako bitno, ovaj proces sada Dubaji, ulazak Dubaja, ove implikacije sa ABA 2? To me zanima, to je jako bitno za našu košarku. Povjednici iz naše KLS lige bore se, kao što je Zlatibor i osvoji prvo mjesto, onda mora da igra sa borcem. Ima tu ograničenje, bilo je 5, sad pošto se proširuje liga, sad je 6. To je dobro za nekog od naših. A prve 3 kluba su naša u ABA 2. Jest. Ali ne mogu oni da igraju kvalifikacije sa ovim, nego će igrati četvrti, recimo. Možda četvrti, tako je. Ne znam, verovatno ovaj... Pa verovatno MZT, nema ko drugo. Tako, tačno. To mi je ovako baš, ja sam mislio da se tu radi recimo od nekih 10 miliona dolara da će da daju ovi, to nešto 2,5 miliona, to mi nije neka cifra da bi sada... Ne, 1.700.000 se daje ligi, a ostatak cifre ide za putovanje u Dubaji, da je napisano 600.000 koštaju troškovi ekipa, 200.000 službenih lica. To su avionske karte i hoteli. Znači 1.700.000 je pitanje, što je ništa. Ta putovanja, drugo, to je koliko utakmica više. To je mnogo više. 4 utakmice više, ako bude, mislim svakako je 4. I ako bude 15 je 4 i ako bude 16. Jer ako si slobodan to kolo, 4 puta si zauzet. A ne znaju ovi igrači koji igraju Evroligu i ovako kako će da prežive i još sada još više utakmica im nabijaš. Ne znam taj Dubai šta može da pomogne našoj ligi. Kakav će oni tim da sastave. Može dovede srpskog trenera, može to pomoći. Ima neka tu ekskluziva. Će Španci da razmišljaju, Francuzi, Italijani. Vidi ovi doveli Dubaji, znaš, jer sada i Saudi Arabija, svi znaju, daju pare. Odoše najbolji igrači tamo. Mislim, ne znam, mi smo kao pioniri, mi smo prvi koji je doveo, pazi, jedan tim. A smo mi doveli Dubaji ili nam je Dubaji poslat? Šta mislite? Ko to zna? Ja to ne bi mogao da kažem. Veoma zanimljivo da se Đoković pojavljuje kao direktor kluba, njegov Pajtos prijatelj se pojavljuje kao, da li se zove sekretar ili poslovni direktor ili kako se to zove. Veoma je zanimljiva struktura da ljudi s ovih prostora faktički vode Dubaj. I tu je pitanje. To za igrače i gokeje, ne znam, Mornara, derbija, to je fantastično. Da vide igrači Dubaj i odu tamo, provedu 2 dana, treniraju. To je turizam. Vide Dubaj i u redu. Ali za igrače Partizana, Zvezde, pa to je takav umor, to je tako... To je tako odvaljivanje od leta. Nije to... A kako tumačite da su u budućnosti Partizan bili... Jedni se nisu pojavili, drugi nisu glasali za te stvari? Pa ja ih razumem. Znači, da li je to ta njihova koalicija ostala samo u 2 slova Partizan budućnosti? Neću da kažem da ih ja opravdavam, niti je moje mišljenje bitno, ali ja ih razumem jer kao oni su već tu, a mi onda glasamo. Šta ja znam. Nemam... To je sveže. Još ću malo razmišljati ja ovih dana o tome, ali ako na prvu loptu, ja nisam za to. 1.700.000, kad bi podelili na tih, ne znam, 15 klubova, to je po 100.000. To je mesečna plata nekog igrača koji igraju sada u Zvezdi i Partizanu. Tačno. Možda i polumesečna plata, da ne govorimo skuplji igrači koji su bili. Ja ne vidim isto, slažem se s vama i to hoću da pečatiram u tom delu, da apsolutno... Šta je tu poenta, koliko to, ja bih razumeo da je to što vi kažete 10 miliona po sezoni. Pa da taj novac se upotrebi, da se podignu sudijama takse, da se svi klubovi idu gde može avionom, da se to plati, da se hoteli daju bolji, da se da klubovima da mogu da kupe, ne mora da kupe, nek da se da iz Dubaja da omladinska škola mora da igra predigre, recimo. Znači, kompletno da se servisira da svaki klub u ABA ligi mora da ima omladinsku školu koja će igra predigre da bi mi videli te talente koji nam nedostaju. Jer mi se pretvaramo u deponiju igrača, a ne pravimo ono što smo bili najbolji proizvođači. I to je veoma bitna tema. I ovo što ste rekli, prohodnost iz ABA 2. Sad, jedan Subotica izdvoji blizu 2 miliona, Vojvodina milion i nešto budžet isto da je Mića Radanović i Rebrača to se bore sa pomoći grada i biznismena tamo. I neko će da padne. I koja je motivacija sljedeće godine Vojvodini ili Subotici? Znači, da oni nastave sa tim ulaganjima ako neko već od njih ne ide dalje. Zar nije bolje Srpska liga da se napravi? I taj Dubaji koji očigledno ima sa Evroligom, jer ne bi oni došli zavezanih očiju ovdje. Znate, ovo što su došli, to je sigurno neki signal iz Evrolige, tu je gospodin Bodiroga, tu su razni kontakti gde Srbija ima svoje predstavnike. Nebitno da li je on politički vamo ili tamo, ali čovjek je jednostavno tamo predsjednik Evrolige. Ja znam da je to Liga klubova, ali njegov glas je bitan i njegova odluka može da se sigurno sprovede. Ono što bih hteo samo da pitam, da pojasnimo, zar nije bolje svi akteri da naprave da i taj Dubaji bude u Srpskoj ligi i da Zvezda i Partizan traže prohodnost da igraju Evroligu, da igraju Evrokupove iz domaće lige. Da se jedno mi slonimo od tih Hrvata i Slovenaca. Zašto se oni stalno razdružuju od nas? To je moje pitanje. Ja to davno govorim. Jedina liga koja bi bila normalna bi bila Srpska liga, ovi drugi bi se svi raspali. Ima i po 2-3 kluba, ako imaju i 3. Šta bi značilo prvenstvo Slovenije ili Hrvatske ili Bosne ili Makedonije ili Crne Gore? Crna Gora ima 3 kluba. Ovde mi imamo ovih 5 iz ABA lige i ova 3 što smo nabrojali. 6 će biti sad. Zlatibor, Spartak, Vojvodina. Pa to je odlična liga. Neka bude i sa 10. Ali onda ovo što ti kažeš, neko će tamo u Subotici, u ovome, kako se zove, u Vršcu, u Novom Sadu, pa mogu bi da investiram, dolazit će nam Zvezda i Partizan da igraju i tako dalje. To je bilo sasvim drugačije. Imamo mi tu i Betala, da ne zaboravimo, ne, imamo Brepa, ima Mladost, uopšte nije slaba ova tvoja. Pa sad su za malo ispali iz lige, sreća da su pobedili, bili su stvarno, ove godine su promašili temu, ali je bilo godinama veoma stabilan tim, tako je. Naša liga bi ličila na nešto, ali šta da se radi. To je tako kako je i ne znam dokle će traje. Meni inače, pošto sam ja čovjek koji je u godinama, a koji sam ostario u košarci, meni je i ova košarka drugačija nego što je bila ona. Sada igrači, kao intenzitet je takav da ne možeš da izdržiš. Pitam jednog momka koji, njegov otac me pita da dođem da ga vidim. Ja ga pitam koliko igraš prosječno. A onda otac me sa njega odgovara, pa 20, nekad je 25 minuta. Aj zamisli ti u ono vreme Galisa, Đerđu, Daneua, Koraću, da kažeš ajde izađi. Ili Draženu. 40 Draženu, ko da izmeniš? Ili Kići, kažem sedi, da te rotiram. Izađe Kića, ali kada je 30 razlike za Partizan, iđe iz zadnjih 5 minuta. Sada ne mogu da izdrže 15-20 minuta rotiranje, izmene. To je neverovatno. To meni ovako nije jasno. A u redu, čak i to razumem, ali ako je jedan igrač u danu, i to vidiš da je u danu, i ubaci recimo 2 trojke za redom, ja pogledam timeout i završio se timeout, on ne izlazi na teren kao umorio se. Pa ne bi menio igrača koji ubaci 2-3 puta za redom, nema šans. Kad ubaci, i naravno, isto ga ne menjam ako promaši. Ako promaši 2 ili 3, onda ajde malo sedi i odmori, ali mislim... Ušte se, gospodine Đuroviću, pretvorilo ovi laptop treneri što dolaze, ja ih tako nazivam, tako da to... Kao da imaju policu. I kao da vade iz police koliko minuta igra koji igrač, prebacuju ga tamo. Kako god igru, ne igru, oni ga vraćaju u policu. Kako imate taj stav o tim laptop situacijama? Ovo što pričate je veoma životno, jer mi se sad srećemo sa veoma velikim problemom. Nama veliki talenti odlaze u Ameriku i Amerika plaća po par stotine hiljada evra igrače koji odlaze s ovih prostora. A odlaze i u Španiju, u Italiju. Ali pre svega sada još gora stvar idu u Ameriku. Španije više ne može da... Ovo je Mali Džepina, evo, Mladost kao gura mlade, Mali Džepina 2006 odlazi u Valenciju. Pa što nije igrao u Mladosti ove godine? Belić je kod mene igrao kao 2007. sad. 30 minuta igrao Belić kao sad 2007. I bili smo te godine 5. u ligi. Znači, taj deo je važan. Ajde ti meni sad reći ovako, kad pogledaš utakmicu, recimo Mornar, koji se grčevito bori za opstanak, u Krki je manje, jedna trojica. Tu ima 5 pomoćnih trenera i plus brat od ovog Mihajla. Pogledaš Zvezdu, 5-6 pomoćnih trenera plus 2-3 doktora, fizioterapeuta. A njih ima više od igrača svih. Partizanu isto, ali to je isto i u hokeji. I od jedan puta jedno kopiranje NBA Amerike Prvo, svi su u odelima, svi su to doterani. Stolice se nose. I onda nose se stolice i onda čak malo pred taj mauta skup, pa malo kao analiziraju nešto ovo, ono. Zamisli ti u ono vreme nekom glavnom treneru da dođe i pre taj mauta pomoćni trener priča. Dobio bi šamačinu. Pa to je. Misli, sad je to. Publika bi počela više. Malo nije kolokvijalno ovo što pričam, ali govorim narodno. Pazi, u Kraljevu bi rekli tom pomoćnom treneru, alo, šofer, sedi ti dole, idi pomeri autobus sa onog mesta, neki te zovu. To je tako. Vidi, sve to mene čudi. Zašto toliko pomoćnika? Majke mi, zašto? Nije mi jasno šta, ali to sve košta. Tako je. To sve košta. Ne mora toliko pomoćnika. Zašto ako Amerikanci imaju, pa ne moramo mi. Ne moramo mi da imamo toliko. Sve što radi NBA i mi tako. U NBA, i to je Kokoškov koji je bio ovdje isto uveo, igrači odlaze na klupu, on ide prema sredini terena. Pre svega svoj penal. I onda se oni okupe i kao brze konsultacije. A mi gubimo od Italijana 20, a on tamo gleda u nebo 5 sekundi. Razumeli smo se tu, Đuroviću. Ja ću samo jednu sad malu stanku da napravim. Mi ćemo još 15-20 minuta i to ćemo privodimo. Moram da pojasnim, pošto sam analizirao sudije prošli put i u tome mi se javio jedan od tih momaka. I zbog pravilnog odnosa moram da neke stvari samo... Po njegovom što mi je rekao, njemu je neko sugerisao da on ne sudi kupa. Evo, sada samo i to menja. To je ovaj jedan momak što je putovao, znači jedan čovjek što je putovao u Portugal sa porodicom u vreme kupa. Ja apelujem na sve da potpuno budu inokosni situacije sa sudijama. Ja sam njemu rekao, to je nova informacija, to nisam znao, ali što u tom momentu nisi to prijavio svom, ko ti je nadzor za sudije, ko ti je šef u ligi, ko ti je u savezu, da jednostavno ta stvar ne može da prođe. Znači, to ne može da prođe i tako da tom dečku jednostavno, čoveku u tom razgovoru moram da kažem da ono što sam mu rekao u razgovoru da po meni je on morao da sudi, znači kogod je mu sugerisao trebao je da javi svom pretpostavljenom i on bi mu to regulisao i da sudi. Tako da samo to baca jednu razliku, ali opet ostaje potpuno isto da moram da kažemo o našim sudijama da moraju mnogo više da se posvete. Opet otkazuju domaću ligu, opet za ovo kolo su otkazali, opet oni gledaju kao zadnju rupu nasvirali. Oni su pošli iz ove lige, oni su došli iz ove lige, oni uzimaju u Euroligi velike honorare, to je po 2000 po Euroligi kad je dvokolo, to su i 4. Znači, zamislite koliko to znači kad se 10.000 zaradi, što je dobro za tog momka, koliko zarađuje najbolji doktor u Srbiji, koliko zarađuje profesor koji radi na 2 katedre. Znači, moramo da jednostavno budemo svesni da poštuju svoju zemlju, a pre svega mlađe kolege koji dolaze i da im ne daju negativan primjer sa tim otkazivanjem, jer na neki način postoji instrumenti da se jednostavno kompletna šansa da mlađim sudijama, jednostavno kad neko dođe u neke godine, prirodan proces je selekcija i promjena, tako da moram taj deo da završim. I još ću, pošto ćemo da finiširamo, da prokomentarišem izjavu sinoć Željka Obradovića, koji je rekao, pa valjda i mi doprinosimo ovde time što se dolazi puni hoteli i restorani. Prvo, Beograd je velegrad i kosmopolitski grad. Drugo, i u toj izjavi, mislim da je vreme malo da se spusti ta tenzija, da Obradović prestaje da se nazire kao neki lider protivnika opozicije. On je veliki trener, puno je osvojio. Država je puno učinila da on dođe ovde, da jednostavno te mimikrije da on potpisao ugovor, a još nije i tako dalje, da otprilike Partizan može sam, to bi bilo jako dobro. Međutim, ne sme se zaboraviti ni ove 3 godine. Ako Partizan ide sam, koliko je to novca ove 3 godine Partizan dobio od strane države? Koliko je novca dobio, koliko je vremena dobio da ne reguliše porez? Znači, u svakoj državi bi porez bio odmah rešen i Partizan bi ušao u probleme. A i poštuje mi to neko pojašnjenje da se sve može sam, ali onda se uzima i arena po komercijalnim uslovima, onda jednostavno se vadi kompletan novac iz svog džepa koji se zaradio, a pošto su budžeti sigurno bliže 20 miliona nego 15 i Zvezdi Partizanu, nije lako iz svog džepa i iz džepa bilo koga. A i kad prodeš te karte, to ti isto pravo koje ti dala država da prodaš te karte i zaradiš par miliona, jer ja nisam uspeo ni jednu kartu da dobijem regularnim putem. Prijatelje me tražilo 10-12, sve iz Evrope, da dođu gledaju utakmicu sa Realom i jednostavno nema, znači taj prihod je veliki, čak i ne bira se cena. Znači, kad Obradović to kaže da država zarađuje od navijača i porez, znamo svi koliko su prosječni cehovi računa u hotelima i restoranima, znamo kolika je više milionska pomoć države u svemu i to sve multiplicirano u 3 godine. Tako da ta tenzija treba malo da padne i da prestane da se kopa taj jedan front. Vidim potpuno igru da se i gospodin Mijajlović tu napada, da on kao predstavnik države i tako dalje, da se imputira. Tako da je moj savjet da se fokusiraju na teren i da nema stalno prebacivanja ping-ponga. Gospodin Đurović, ja sam morao ove dve samo kratke stvari da kažem. No comment. To je moje koje sam se obratio. Mi imamo još jednu zadnju neku temu koja je interesanta, to je reprezentacija. Reprezentacija, žeb imamo od juče, imamo jasan žeb, nemamo baš jasno šta će biti posle, ko s kim u četvrtfinalu. Kažu opet neki novi žeb koji će biti dirigovan. Zbog gledalca da se kaže da se igra u Lilu. U Lilu se igra prva faza, jedan divan grad gore na severu. Čak je taj deo negde... Blizu Belgije. Tu je blizu Hénin-Beaumont, mesto gde je Front National, snaga koja sada napreduje u Francuskoj i koja veoma lako može da bude i noseća. Tako da je Lilo jedan stari divan grad i sa puno zadovoljstva bi išao i gledao tamo utakmice. Recite im ono što mislite o olimpijadi, o šansama Srbije, neki vaš ugao oko toga. Odmah da se razumemo, zavisi hoće doći Jokić ili neće. Možemo mi da pričamo kapamo koga nema. Evo, igrali smo s njim na onom svjetskom prvenstvu, pa smo uzeli srebrnu medalju. Mislim, to je potpuno drugačije ako igra Jokić. On nije igrao sad, pa smo uzeli srebrnu, to ste mislili? To. Da. Pošto je ispalo, igrao je pa smo uzeli, da. Da, ali mislim da imamo dobru reprezentaciju. Tu Topić mora da bude u reprezentaciji po meni. Jović normalno će biti, Micić, Bogdanović, kad uzmemo, ako dođe Jokić, Milutinov. Bogdanović odlično igra i Petrušev igra dobro. Tu Gudurić, Dobrić, Petrušev. Imamo dobru reprezentaciju, sasvim dobru reprezentaciju. Jer sad, tu u toj grupi u Lilu mi treba budemo drugi da bi išli dalje, tako? Tako je. I najbolji treći, ja. Da uzmemo da su Amerikanci sigurno prvi sa ovom ekipom kojom će doći. Nije lak, Južni Sudan, ajde da ne računamo. Ali protivnik tamo, koliko sam vidio, će biti Italija, Litvanija, Porto Riko. Pitanje i Porto Riko je jako. Pa ajde, ja bi najviše volio Porto Riko. Italija nam ne leži. Ali Italija nam ne leži uopšte. Litvanija fizički isto jaka ekipa. Jaki, tako da nije to sasvim sigurno. Ali sa Jokićem ja mislim da bi to bilo sasvim sigurno. Tako da, eto, ja tako razmišljam. Ne bi valjalo da ne napravimo rezultat na olimpijadi. Ovo je velika šansa i za igrače, i za našu zemlju. Kako god uzmeš, mi smo na svjetskom prvenstvu bili drugi. Fantastično. A ostaje žal za finale. Kad si na olimpijadi, to je nešto drugo. To je nešto drugo. Ja mislim da se Dobrić sada vrlo malo igra u ovome Virtusu. Bio je nešto povređen, ne znam šta se dešava, ali onda se nije povredio protiv Nemaca, sam i dalje ubeđen da bi dobili. On je tada mnogo značio za reprezentaciju. Energijski je bio izveden, oba pravca. U tom momentu imao je bio svoj. Šutirao samopouzdanje. Kontranapad i sve. I povredi se odmah na početku, tako da je to. Ja normalno želim svu sreću kao i svi mi da budemo što bolje. O tome će se pričati. Olimpijski turnir sa Dream timom je nešto drugo. Ja koliko vidim, svi dolaze. A objektivno, evo, recimo, doći i Lebron. Tamo se najviše pita visoki, tanki strelac. Durant ko? Ne. Stalno igra za reprezentacije, stalno nas ubija. I u Istanbulu nam je dao igra za film. Stari igrač, tanki, dugački, nevjerovatno, stao mi je sada mozak. Ali kako vam se dopada, pravi se euforija kako idemo na zlato u Parizu? Je li to opravdano, je li to možda neki pritisak? Ili je ona narodna, rodi me majko srećnog, baci na đubre da jednostavno čovjek koji stvarno vezan sa mnogo zlata, da pečatira svoju trenersku karijeru sa tim zlatom u Parizu, bilo bi izvanredno. Jer vi ste bili, u stvari, kad pričamo ono finale Šibenka Bosna, to je baš gospodin Pešić tada bio vaš protivnik na klupi Bosne. On je tada s mesta sekretara stručnog štaba u Bosni i postao trener. Znači, tada ste vi imali 30, ne znam, 5, on 34. veoma mladi treneri, tada Avangarda, evo on je dogurao još da bude sada faktički na korak od tog olimpijskog zlata. Jer, ruku na srce, zlato u Moskvi je uvijek bilo u senci time što Amerika nije igrala. I to je, pričamo realno, to zlato uvijek je bez Amerikanaca, nije to. A mislim da je i vreme da Srbija, jer Argentina je bila tamo zlatna, vreme da i Srbija dođe do tog jednog momenta da uzme olimpijsko zlato. Pa to je bilo divno, ali ja nisam baš tako veliki optimista. Ne, govorim ja optimistički. Ne, pazi, Amerikanci su dobili šamar sad na svjetskom prvenstvu. Neće oni dopustiti to opet. Oni će da dođu s najjačim timom, oni će možda i trenera promeniti. Njima jedino što znači... Olimpijada. Košarkašima je olimpijada. Ništa drugo ih ne zanima. Još Pariz je jedno mesto koje je onako i kultno. I ti odeš u penziju sa olimpijskom, ja sam bio olimpijskom zlatnom medalju i tako dalje. To je i Jordanu značilo koji je bio apsolutni bog, a kako ne znači i nekim drugim igračima. Mnogo su oni jake kad dođu s najjačim timom da mi možemo pričati, mi hoćemo zlato. Kada bi bila reprezentacija Jugoslavije, mislim da bi osvojila zlato. A onda to znači Dončić, Jokić, Musa, Hezonja, svi ovi koji igraju po... Dobro, i ovi naši, dodamo. Pa Manurkić i naši, ovi normalno. To je bila strava od reprezentacije. Ali ovako teško nije to baš tako lako. Ja, po meni, veliki uspeh i najveći je bila srebrna medalja. To je fantastičan uspeh i za Amerike. Znači, jedno su Amerikanci bolji od tebe. A šta ako Jokić igra sa Denverom do kraja? Znači, to dolazimo da on igra faktički, jer vidimo posle ovog All-Star vikenda Denver ima jedan poraz samo. I to u zadnjoj sekundi protiv Dallasa. A tu su igrali stvarno slabo. Tu me Jokić prvi put iznervirao. I čak su se i vratili, čista greška onog Mareja. Marej ima te panteronske poteze. 4 sekunde pre kraja šutira, umjesto da drži loptu do samog isteka i tako dalje. Ne znaš što me Jokić iznervirao tu. Zato što je taj zadnji napad na nerešenom. On igrao, zidao dole, igrao leđima i već je skoro ušao u reket i on vrati loptu nazad. Mareju, da. Neverovatno i izgube utakmicu. Šta mislite, ko bi išao do kraja? Jako nije bio u danu, Mora onda, on je tu bog, nije on glavni u Denveru, on je glavni u Americi. I on treba da je šutne, pa ako promaši, šta? I nije šutno tu je. Prvi put da sam ga vidio da... Nema veze što je napravio triple-double, bio je daleko od toga. I malo koševa dao i malo šutirao, ali na toj utakmici je bio i Dirk Nowitzki. I Dirk Nowitzki nije došao tu da gleda, znam on ove igrače. I da on gleda... On je Dallasovac. Pa jeste, znam ja to. Ali treba i pred njim da pokažeš ko si. Uživo da te vidi. Na televiziji te on vidi da ste i majstor. Ali baš njim, tu sam malo... Ta utakmica nešto pogodila strašno. Jer Denver je jako blizu sada da završi kao prvi u svojoj toj konferenciji. Ako završi kao prvi, onda će doći do kraja. Onda će vratno ići do kraja. Ima jak domaći teren, taj Centralna Amerika, to onako ljudi koji prilično navijaju. Jako je defense. Da, defense. To je dobra. Imate vi za kraj, gospodine Đuroviću, neko zapažanje, neku bilo kakvu temu, neki komentar, nešto što uopšte vidite, to ja bih voleo da kažete. Pa hoću da kažem da je rad koji radi ovaj Miško Ražnjatović, kako im ja uopšte skoro i ne govorim, stvarno rad jedan koji daje rezultate. Taj rad nemoguće je da neka deca, niko od talentovanih ne ide u Zvezdu ili Partizan, nego idu svi u Megu. Normalno posle idu na kaljenje u OKK i onda posle idu u NBA ili u Evropu ili šta ja znam. Kako? Otkud Jelavić Hrvat ovde? Otkud neki Malovec tamo iz Slovačke? Otkud igrači iz drugih zemalja, iz drugih republika? On to može da skupi, a Partizan i Zvezda ne mogu da skupe. To rade Španci, rade Italijani, to znam. Uzimaju mnogo naše dece talentovane i tamo rade sa njima, pa onda vide... Pa gde je tu problem? Pa to je problem što Zvezda i Partizan moraju da pojačaju taj segment u sebi. Ipak su oni daleko veće imena od njega. To je normalno. Ali ima i tu jedan ogroman sukob interesa. Znači on sa tolikim klubom, u svim tim klubovima naplaćuje prihode kroz igrače koje prodaje kroz proviziju. To je isto jedna nedefinisana stvar. Pričamo sad potpuno realno. Znači ako ti u Zvezdi i Partizanu, u CDViti, ne znam, CDViti je baš puno, sad jednog prodaju Matkovića, imaš ogroman broj igrača, prihoduješ od njih, A igraš tu istu ligu kao klub. A znamo da si ti alfa i omega. Taj deo liga mora da bude, da ne govorim odnose da sa drugim klubom iz budućnosti, puno igrača, trenera i svega. Koliko je tu pozitivno, nekako ishodište svega toga je uvek neka privatna adresa. Od tog celog ishodišta mi nemamo mnogo kao srpska košarka. Oni se čak ne sačekaju da završe kao prvi OK Beogradu. Ne sačekaju da uzmu titulu, ne sačekaju su Omegi da uzmu titulu. I kad bi ih vratili negde iz NBA-a da su godinu, dve, neće pobeći taj novac toliko. Oni bi možda bili prvaci i imali šansu da igraju možda i Euroligu. Znači, taj deo mi nedostaje lično meni, ta komponenta da to bude i pobeđivački, takmičarski, da se igra i za trofeje. Dobro, pobeđivanje je navika. Pobeđivanje je ulazi u karakter čoveka i ta navika pobeđuješ ti mnogo pomaže kasnije. Recimo, niko ne razmišlja o tome da Lede i Panter nikad nigde nisu osvojili. Pa nisu. Ti moraš da vidiš da igrači koji osvajaju. Bodiroga je bio pobednik. Gde god je igrao osvajao, Danilović je osvajao. Kićanović, ne znam, Dalipagić. Mnogi igrači, ali igrači koji već dugo tu imaju velika imena, a osvoji nešto, majstore. Nešto mora se osvojiti. Nešto čak i taj kup naš, koji nije tako mnogo... Kad osvojiš taj kup, nešto imaš, nešto... Naučio si da pobediš nešto. Ovaj Lazić, kapitan Zvezde, koliko on ima tih kupova osvojio. I kad bude završio karijeru, negde će... U njegovom CV-u će da piše, osvojio, ne znam, kup u Nišu, Radivoja Koraća toliko i toliko puta. Treba imati titule. Titule su ono što se meri. Znači, tu se slažemo da fali komponenta. Slažemo se. I šta se dešava Zagorac, recimo Talenat? Odlazi NBA ekspresno nazad i, ne znam, Betis negde gubi se i to. Znači, imamo mnogo i tih slučajeva. Znači, imamo mnogo takvih kontra slučajeva. Ja još jednom moram kažem, ja sam preko mog druga Igora Kovačevića, koji mi je detektovao Jokića 2012. Doveo ga tada u Crvenu zvezdu da ga pogledaju. 2012. od novembra pričao sa Strahinjom, koji je divan čovjek u Novom Sadu, sedeli, razmatrali baš kod pokojnog mog tasta u njegovom lokalu. I rečeno mi je da u tom momentu da se zabavlja da je, ne znam, neki drugi bolji. Taj drugi sada se lomi na repstaciji, da ga ne imenujem, a Jokić je najbolji na svetu. Tako da, bilo je tu šanse da je neko drugi da uzme te igrače. Bilo je tu šanse dok je pokojni Ranko bio živ i dok je pričao svima u Savez, dok je sedeo po tim forumima, da li sluči Savet, da se uzme Dončić u repstaciju Srbije. I bilo je interesovanja. Znači, bilo je koraka, jer njegov otac je odavde. Znači, sve te stvari, govorim, ovo što ste rekli, izvanredno skautiraju. Pa oni dođu dotle da finansiraju neki kup u Nišu za mlade do 14 godina, da vide prvu selekciju. A moramo još jednu stvar da otvorimo. Znači, da ih se ne igraju u Savezu, da ljudi koji se pitaju za postavljanje selektora, po kojim kriterijima postavljaju selektore mladih kategorija, koliko su vezani sa nekim agentima i kakva je to priča koja može da bude iz toga da ti ako budeš dobar sa nekim, bit ćeš u prilici da budeš u repstaciji. To je isto opasna stvar. Znači, taj savez treba da se urazumi. Ja ponavljam, zamislite neku državu da zaseda, da radi vlada bez parlamenta. Oni godinu dana nisu Skupštinu u Savezu imali, Đuroviću. Godinu dana. Zašto? Pa znaju da kad dođu delegati da će im obore bilo koju odluku. I taj deo mora se račisti. Sad ajde svi kao tu i olimpijada i tako dalje. Ali to su sve elementi. I sada mi imamo koncentrisan kvalitet na jednom mestu, kako se to zove. Odate dolaze talenti, ima malo i čuvenja jer veliki broj roditelja ustane ujutru i kaže da mi je dodem tamo da sin ide u NBA. Ima i toga. A mi trebamo da razvijamo ove male centre. Ovo što ste rekli, znači mali klubovi, jedno Kraljevo, Kragujevac, Vršac, Subotica skočila finanski. Valjevo. Evo, Valjevo je ostalo na jednom čoveku, na Vladi Jankoviću, Bukači. Bukača, moj drugar i tvoj veliki drugar, ostaje da sam u Valjevu. Malo nešto pomaže opština, to mora više. To je nedovoljno. I moram s ovim da zaključim, naravno, još neki vaš komentar. Apelujem da država pomogne KLS klubovima. Znači, KLS klubovi imaju veliki problem i drugu godinu već igraju bez pomoći države. A pomognute u drugim nekim sportovima, znači, taj deo mora da bude, jer imat ćemo problem da ćemo izgubiti dosta centara po Srbiji, a samim tim i gubimo košarku. Ako imate vi još, Đuroviću, nešto... Ništa, ja sam završio svoju karijeru trenersku, sad sam se posvetio komentarisanju u areni sportskih stručnih konsultant. To radimo zajedno uvijek ove vruće situacije. Da. Zadovoljan sam, nema ja nikakvih problema. Ali ono što je moj žal, ostaće večito, to je što nikad nisam bio selektor reprezentacije, a mislim da sam imao uslova da budem. Mnogi su prošli to. Pa niste mogli kad je jedan lobby zaseo tada 90-ih. Ja nikad nisam bio. To nije moglo nikako da se prođe. To mi je ovako ostao jedan žal, ništa drugo. Sve drugo je u redu. Košarku pratim i pratit ću je dok živim, dok budem mogao. Mnogi moje komentare sa arene prenose i mnogi se ljute, naročito partizanovi navijači. Ne znam zašto, iako nikada na ulici. I članovi uprave drugih klubova isto. Jest, to je tačno. Ali nisam nikad imao neki baš žestok, neki verbalni, a kamoli fizički napad. Recimo, trojica njih i oni su grobari. Niti me uvredeti kao ciganine, šta ti ovo, poštuju moje godine. Đuroviću, u redu je, cenimo vas, ali nemojte onako protiv partizana, iako ja pokušavam stvarno da budem objektivan i ne vidim šta to govorim. Govorim ono što vidim, ne napadam nikoga, a drugo moje pravo kao komentator, ja moram da kažem svoje mišljenje. Mi smo prvi detektori neipina, prvi smo rekli nije za to. Digla se dževa, kuka i motika, šta je ishod? Pa samo su bačene još pare što nije odmah oterano. A ja sam rekao zašto Topić je trebao da ostane u Zvezdi. Da li bi vas neko uzeo kod savjetnika? Zar nije normalno da vi budete savjetnik, da pomožete mladom treneru? Evo, ja recimo, ako se pojavi projekat, ja bi jedva čekao da pozovem vas da im budete savjetnik, a to je projekat za ABA 1 ili za neki ozbiljan klub. Zašto? Jer svaki mladi čovjek treba da ima pomoć. Pre svega, zašto smo počeli emisiju sa onim svim izuzetnim rezultatima? Gledalci nisu svesni koji su to bili uspesi srušiti tu Cibonu, što ste rekli, 10 ili 9 repstivaca, to je neverovatna stvar. Tako da ja nekako vidim da, pošto ste veoma čovek vispren, ja jednu stvar vas molim da zakažemo jednu partiju šaha, kad jednostavno dođem iz Atine, posle svega, pošto mi je zadovoljstvo... Nema šansi, nema šansi. Pošto mi je zadovoljstvo, igrali smo jednom šah, tako da ćemo jednom, kad dođem iz Atine, da rešimo. To, završili smo... Vidi, pa ja isto smatram da sam mogao. Eto i u Savezu, kad već nisam bio selektora, budem neki koordinator, nešto. Da uče mladi treneri sa vama, da imaju predavanje. Ali pazi, evo recimo slučaj, kako se zove, eto Zvezda, naš klub. Bio je Nikitović trener, bio je ovaj mali, kako se zove? Alimpijević. Bio je Vlada Vukojičić, bio je čak i Lazić. I Jovanović ovaj bio isto, Vlada Jovanović. I Vlada Jovanović i Lazić. Evo, pet mladih ste naveli. Eto, pet mladih igra. Zar nije mogo Čović da kaže, ajde, budi im savjetnik, ne da sediš na klupi. Ne na klupi, ja nisam više. Gore sedim sa njim u loži, na poluvremenu siđem i kaže, majstore, to i to. Njegovo je da odluči, a na posle utakmice, duboke analize, zašto ovo, zašto ovo. Mada mi znamo da je sve kvalitete gospodina Čovića potpune, znači apsolutne kvalitete organizacione, energične i tako dalje, tako da vi sigurno ste proveli mnogo vremena, ali to je logično. To što kažete da budete jedan pomoć u sazrevanju mladih trenera. Od tih 5 najviše uspeo ovaj Alimpijević koji svaka mu čast za rezultate. Ali kako je morao? Preko Male Krsne. Znači, mora da ide tamo negde, obilaznim putem i da tu postiže. Izuzetno važno, i ja ne samo to, nego veliki broj kluba, što vas ne bi Olimpija uzela CDVita. Evo ja, gospodin Užbinac gleda ove podcaste i sve, što ne bi uzeo vas da pomogne tamo trenerima. Oni lutaju, menjaju, znači što Olimpija koja ima i financije i sređenu stvari i sve ne bi uzela vas na 2-3 godine da im pomognete u razvoju trenera. Možda se malo plašem mog karaktera. Ja sam onako, ja što mislim, ja kažem i ne dam baš... To bi rekao jedan pokojni trener, zna da udari. Govorio je tako kad vi treba potpišete za neki grčki velikar. Nemojte, Đurović je zna da udari i tako dalje. Tako da, dobro, sve je u redu. U svakom slučaju, hvala vam na ovome svemu. Hvala na pozivu. Ako nemate još nešto da kažemo... Pa dosta smo pričali. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da ovakva jedna situacija počne sa gostom kao Vlada Đurović, kao prva emisija s gostom. I hvala vam još jednom.